Ljudi, nije sve izgubljeno. Kako su se naši borili u ona vremena, borit ćemo se mi u ova. Život je borba, budućnost pripada nama, pobjednicima. Dragi prijatelji, evo, sigurnosna situacija u zemlji i susjedstvu i inozemstvu je sve samo nesigurna. Za jedan dio te nesigurnosti smo i sami odgovorni, prije svega za ovu jednu čudnu situaciju natezanja, pomalo hamletovska priča tko u ovoj našoj lijepoj državi, dakle tko je gazda, tko je šef, tko zapovjeda vojskom. To je dovelo, ali to je tek jedan kotačić u nizu cijele jedne kompozicije koja se zadnjih nekoliko godina valja i nikome nije jasno zašto se događa. Nadam se da je našim sigurnosnim službama to malo jasnije. O tome ćemo danas detaljnije sa našim gostom. Sa nama je Gordan Akrap. Gospodin Akrap, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Stručnjak za informacijsku sigurnost. Evo, dragi prijatelji, onaj like da vas podsjetim. Evo, mislio sam krenuti sa ovom sagom Milanović, Plenković. To ja ne komentiram, ne ulazim. Puno puta smo otvarali neka slična pitanja. Ja sam član ovoga vijeća za nadzor sigurnosnih obavještajnih agencija. I meni je zakonom zabranjen ulazak u bilo kakve političke aktivnosti, odnosno bilo kakve rasprave o nečemu što može imati bilo kakav stranački ili drugi istup, tako da to je jednostavno nešto što... Ok, onda ćemo to malo zaobići da ne idete na taj način. Recite, kad često sudjelujete na raznim okruglim stolovima, tribinama, imate kontakte sa ljudima koji se bave istim poslom kao vi, iz raznih europskih država, Sjedinjenih Američkih Država i tako dalje. Koliko su oni upoznati sa ovom situacijom u Hrvatskoj i kako vide, dakle, taj jedan prijepor između predsjednika države, vlade i tako dalje? Kako to komentirate? Pa dobro, dobar dio njih je uistinu upoznat sa situacijom koja je kod nas, međutim, ja bih rekao da to nije ništa neuobičajeno. Znate, nama je to zanimljivo, nama je zahtjevno, međutim imate i u drugim državama isto tako situacija da između različitih obnašatelja izvršne vlasti imaju različite diskrepancije u određenim pogledima, međutim različite države imaju različite načine kako se suočavaju s njima i to je nešto što jednostavno treba dati, ono što se kaže Dalmaciji dite materi. Znači, o pravnim pitanjima treba razgovarati pravnici, u situacijama kao što ova treba pitati pravnike koji se bave ovakvim aktivnostima i one koji poznaju ustavne procedure i pravila. Prema tome, tako da ja recimo i da nemam ovo ograničenje zbog posla kojim se bavim, ja bi jednostavno također ne bih ulazio u meritum stvari jer nisam pravnik, nisam odvjetnik, taj dio mi nije poznat. Ali postoje, znači, ustavni stručnjaci i pravni stručnjaci koji su relevantni i vjerodostojni izvori za takve stavove i mislim da je to područje u kojem trebamo razgovarati. Znate, ne treba da recimo o pitanjima povijesti razgovaraju pravnici, o pitanjima iz domene recimo digitalnih tehnologija da razgovaraju medicinari i obrnuto. Prema tome, svak treba razgovarati i govoriti o onome gdje je stručan, gdje je relevantan i gdje je vjerodostojan sugovornik i u tom pravcu usmjerivanje rasprave mislim da bi jako brzo dovelo do smanjivanja tenzija, do zahlađivanja napetosti i do pronalaženja određenih rješenja. Kažete da slične situacije ima i u drugim zemljama. Baš me zanima da li je slična, recimo, po intenzitetu sukoba. Recimo, pretpostavljam da u Kini ili Rusiji takvih sukoba nema. Ali vidim, recimo, Sjedinjene Američke Države, Trump, Vrhovni sud, pojedini guverneri i tako dalje. Ali čini mi se da to nije baš na toj situaciji, da je, se dovodi u pitanje je li ovo vojni puč ili nije. Ne? To tako izgleda. U Kini i u Rusiji završite kroz prozore, u Kini vas jednostavno preko noći pozovu sa dužnosti da dođete i jednostavno odgovarate pred partijskim komitetima, ali to je u takvim državama prirodno. Znate, imate recimo ovo sad što spomenjate u Sjedinjenim Američkim Državama. Znači, postoje razlike između demokrata i republikanaca, međutim, pitanje je onoga kako se to tumači i kako se pozicionira u javnosti. Znači, pitanje je koju ćemo mi vrstu narativa koristiti svi oni koji sudjeluju u javnom životu o temama koje su bitne,
možemo li i kako možemo smiriti situaciju i usmjeriti na racionalno, a ne emocionalno donošenje odluka, što je izuzetno bitno. Recimo u ovom slučaju imate slične primjere u Srbiji. Znači pa to je sad pogotovo bilo vidljivo u slučaju kad su Srbi dali na sva zvona, evo super, imamo završno mišljenje, nije bilo zvučnog topa u napadu na studente prije nekih 7, 8, 9 mjeseci, ali ispostavilo se da u stvari to su analize koje su napravile ruske obavještajne službe. Analizu da ima top, da je bio top. Da nema topa. Ne, oni su napisali kao da nije bio top, da je to opet zapadna izmišljotina i prevara. Znate, to je taj narativ u Srbiji koji jednostavno ide za cijelim tim, za dodatnom radikalizacijom društva i za proglašavanjem i Hrvata i Albanaca s Kosova i Albanaca i cijelog zapada njihovim strateškim protivnicima. Prema tome, mi govorimo o narativu, znači koje ćemo riječi, koje ćemo izraze koristiti, kako ćemo komunicirati neke izazove. Hoće li biti dalje određeni točaka prijepora unutar političkog života različitih država? Hoće. Znate, pa mi smo svi jedinki, nas dvojica ne mislimo isto oko puno toga. Vjerojatno, oko nekih stvari ćemo se složiti, oko nećemo, ali to nas ne priječi da mi ne razgovaramo o tim razlikama i da pokušamo u određenom komunikacijskom dijalogu doći do određenih rješenja, do određenih zajedničkih stavova. Prema tome, mislim da je to izuzetne bitne važnosti, recimo uopće u svim državama gdje postoje određene razlike u pogledima na određene postupke i procedure. Kažete, razgovarali bi ako se oko nečega ne bi složili. Pa zašto se taj razgovor ne događa između predsjednika vlade i države? Pa ja ne mogu govoriti o tome zašto se ne događa, jer ako ga mi ne vidimo, to ne znači da se ne događa. Znate, postoji nešto, to smo sad nedavno baš razgovarali, jučer smo imali jedan okrugli stol u organizaciji Turskog veleposlanstva Republike Turske u Hrvatskoj u odnosu na predstojeće očekivanja oko NATO samita koji će biti u Ankari. Znate, izuzetno je važan dio ljudskih diplomacije i međunarodnih odnosa je ta siva ili tajna diplomacija. Jako puno toga se treba riješiti, dogovoriti daleko od očiju medija, daleko od očiju javnosti, jer uvijek postoji mogućnost da će se prijepori i razlike koje se događaju u različitim viđenjima između 2, 3, 5 ili više stranaka iskoristiti za različite svrhe i dodatno produbiti umjesto da mi ispoliramo naše stavove, da se približimo, dodatno će se produbiti. Prema tome, ta siva i tajna diplomacija vrlo vjerojatno djeluje. Ja uopće ne sumnjam da određene osobe iz i ureda predsjednika države i ureda predsjednika vlade komuniciraju. I nadam se da komuniciraju. Prema tome, i to je jednostavno način na koji ozbiljne države pokušavaju riješiti svoje unutarnje prijepore, isto tako i kako na nacionalnom, tako i na međunarodnom planu. Jer nemojte biti sigurni da sada sve države članice, saveznice u NATO saveza koji idu u Tursku, da će sada one doći tamo pa sad će one izglasati rezoluciju, odnosno izglasat će neki dokument summit. On se pegla. On je već mjesec dana u komunikaciji i on se daleko od očiju javnosti između stručnih krugova usuglašava se svaka riječ, rečenica, zarez, točka. Tako kad doće tamo izglasat će se ono što je u međuvremenu već dogovoreno. Tako se funkcionira. Da, Hrvatska se pokušava uklopiti što više u te evropske trendove, u njihove standarde i standarde NATO saveza. Od vojske do neke sigurnosne razine. Vi na određeni način i sudjelujete u nekim od tih procesa. Ne? I sad zanima me koliko ovakvi prijepori, ovakva situacija šteti Hrvatskoj u tim procesima? Prvo, nije nova, nije neobična, ali ovisno o kojoj razini odlučivanja i suradnje govorimo. Znate, ali ispostavilo se i uvijek kao do sada, bez obzira na ove razmirice unutar teritorija, da kad se izađe na međunarodnu scenu, da se postigne visoka razina komunikacije i dogovora, koliko se meni čini. Znate, jednostavno, ipak Hrvatska sudjeluje u određenim aktivnostima, u nekima ne odlučuje i ne sudjeluje, ali tu smo. Što znači sudjelovanje hrvatskog odreda na paradi pada Bastilje u Parizu? Kakve su to i simboličke i neke druge neformalne posljedice takvog sudjelovanja? Znate, biti dio svijeta, pogotovo zapadnog svijeta, ima
svoje prednosti, ima svoje nedostatke. Znači, svi ti takvi događaji su simbolika koja pokazuje i od razine zajedništva, od razine sposobnosti, od razine aktivnosti, pa do toga da država koja to organizira, koja poziva, pokušava sebe promovirati kao eto, mi smo ta gravitacijska točka oko koje se vrti. A onda negdje dođu, negdje ne dođu i tako dalje. Mislim da je tu bitno reći sljedeće i da mi imamo jedan, recimo, izazov sa objašnjavanjem javnosti što znači članstvo u NATO savezu i Europskoj uniji. Znate, imate pojedinaca koji govore ne treba nama će pomoći ako nama zatreba NATO savez, pa NATO savez će ovo, NATO savez će ono. Mi smo NATO savez. Znači, mi smo NATO savez, mi smo saveznici u NATO savezu. Ja sam puno puta sjedio za stolom unutar NATO saveza na zatvorenim skupovima i dok recimo nisam rekao da ta rečenica može ići, ta rečenica, mi smo stali na toj rečenici i brusili smo je. Ali ne samo ja, nego svi mi koji smo sjedili za tim stolom, koji smo razgovarali, dogovarali i obličivali. Nadalje, povelja NATO saveza, pogotovo puno ljudi govori o članku 5 kao zajednička kolektivna obrana, ona je uvjetovana. Znači, država može i ne mora vam priteći u pomoć. Ali imate članak 3, imate članak 4, također prije nje, gdje govori o određenim uvjetima i predradnjama i aktivnostima koje se trebaju poduzeti, jer ako država, saveznica, nije u stanju i nije sposobna izdržati napad mogućeg agresora najmanje 72 sata, koliko se pretpostavlja da je potrebno vrijeme da se povuče i inicira proces aktiviranja članka 5 i da se donesu odluka unutar saveznica, unutar NATO saveza, te prokrenu obrambeni kapaciteti zemalja saveznica i dođu do vas, vi ne možete uspjeti, ne možete se obraniti. Prema tome, postoji ona use nase, uzdaj se i u svoje pljuse i sam moraš biti spreman i sposoban obraniti se dok vam saveznici ne dođu u pomoć. Znači, mi smo NATO savez. Da, znači NATO savez ne bi išao u oslobađanje, recimo, svoje članice. Da u 72 dana taj agresor je pregazi. Ako, recimo, sad možemo razgovarati teoretski, prema tome, u slučaju postojanja i dalje funkcioniranja legalne i legitimne vlade, koja je, bez obzira je li u tom trenutku ti 72 sata nalazi se u državi ili se nalazi izvan države, ima pravo legalno, legitimno zatražiti angažman NATO saveza i može ući unutra, naravno, to je stvari političke odluke, ali nije problem da NATO savez aktivira se i zaštiti teritorijalni integritet i suverenitet svoje države saveznice. Bez obzira je li to 5%, 10%, 50% ili 90% teritorija. Ono što je bitno, mislim jasno reći, ali to je pitanje ne samo u NATO savezu, nego i u Europskoj uniji. Mi smo članice Europske unije. Mislim da je članak 42 temeljnog Europskog ugovora, stavak 7, nisam sad na pamet siguran skroz, vam nameće obvezu zemljama članicama Europske unije da pomognu obrambenim sigurnosnim procesima svojim zemljama članicama. Prema tome, mi isto tako kao što bi, ne daj Bože, a nadam se da nećemo, dugo vremena biti u situaciji tražiti pomoć u slučaju da nas neko napadne, mi smo isto tako obvezni i trebali bi pomoć svojim saveznicima isto kao što bi mi zauzvrat očekivali njihovu pomoć. Prema to vam je ono uzajamno, zajednički. I zato se provode zajedničke vježbe gdje vi uvježbavate ono što se kaže interoperabilnost, komunikaciju, upoznavanje, način vođenja, upravljanja i zapovijedanja, nadzora i praćenja učinkovitosti različitih vrsta oružanih operacija na razini pripremanja, planiranja, provođenja, izvođenja i nadzora, pa sve do toga kako i na koji način u planovima predviđati sigurnosne izazove koje nas čekaju u sljedećih 3, 5, 10 i 20 godina. Prema tome, govorimo o zajedništvu, ne govorimo o jedinstvenosti. Znate, nema tu bratstvo i jedinstvo. Govorimo o zajedničkim interesima. Jer mi smo se okupili oko zajedničkih interesa, zajedničkih ciljeva, vrijednosti oko kojih je formiran NATO savez. Kao oružani savez koji je dobio i političku dimenziju. Sandra, da pojačam malo mikrofon od gosta. Ne treba, dobro. Neki analitičari komentiraju da će ta parada koja će se dogoditi u
Parizu zapravo je nekakav početak inicijacije pojedinih zemalja u krug onih koalicije voljnih i da je to zapravo početak mobiliziranja pojedinih država koje će u datom trenutku poslati svoje vojnike u Ukrajinu ili negdje drugdje. Ima li to veze sa stvarnošću? Pa ne vidim baš neki. Znači, koalicija vojnih postoji. I ona nije službena međunarodna organizacija, međutim ona kao takva funkcionira, ona kao takva djeluje. Hoće li neko ući u koaliciju vojnih? A da je to preduvjet da bude na paradi tamo, čisto sumnjam. Tako da, mislim da takvim stvarima ne treba predavati neke prevelike pažnju niti pozornost, jer kažem, radi se o simbolici kojim Francuska pokušava sebe pozicionirati kao središnje uporišne mjesto i vjerojatno predsjednik Macron pokušava svom mogućem nasljedniku ojačati poziciju prije izbora kako bi spriječili dolazak na vlast Marine Le Pen ili njenog zamjenika na sljedećim izborima, odnosno kako bi pokušali spriječiti dodatnu radikalizaciju političkog života u Francuskoj. Francuska ima vrlo ozbiljnih sigurnosnih unutarnjih izazova. Da. Recite, dakle, taj prijepor, ta rasprava Milanović-Plenković, iako ja to ne bi izjednačio, meni to ne izgleda kao da su oni podjednako krivi, ne? Ja uopće ne želim razgovarati ko je kriv, ko je prav. Dobro, ja sad dajem uvod za ovo što pitam, ne? Kad bi gledali sa pozicije, recimo, ruskih interesa, ne? S obzirom da je nekoliko puta ponašanje predsjednika etiketirano kao ponašanje takozvanog ruskog čovjeka, agenta ili šta već, ne? Kad bi gledali to s pozicije nekih ruskih interesa, može li se u njegovim odlukama, u njegovom ponašanju uočiti nešto što, recimo, odgovara ruskim interesima? Opet se vraća na to. Ne mogu i ne smijem komentirati dionike političkog života u Hrvatskoj s obzirom na moju poziciju. Dobro. Znate, tako da u tom smislu mislim da treba puno ozbiljnije i odgovornije prići mogućem etiketiranju bilo koga ko se koristi u javnom životu. Naravno, imamo ljudi koji će izreći sve i svašta, ali kažem, moj cilj i moja želja je da sve ono što se govori u javnom prostoru da se ima podloga za to u činjenicama. Zato ja i nisam nikad sklon određenim preuveličavanjima, ne kažem, ili iznošenjima određenih konstrukcija u smislu određenih političkih procjena i ocjena. Ne bavim se politikom, nisam u političkom životu, a i ne mogu opet govoriti o takvim stvarima, je li neko od političara blizak Rusiji, blizak, ne znam, Kini, blizak Americi. Mislim, ono što je bitno i kako mi trebamo ocjenjivati ljude koji su u našem političkom životu žive s obzirom na rezultate, s obzirom na postignuća, s obzirom na ono što rade i kako rade i s kim rade, svaki par godina na izborima. Živimo u demokraciji, za nju smo se borili i svi mi imamo svoje pravo glasa koje možemo u određenom trenutku iskoristiti i reći ovo želim, ovo ne želim. Da. Recite, koliko su naše sigurnosne službe osposobljene i uključene u ovakve neke situacije, mogu li one to nadzirati? Pitam vas to iz jednog razloga. Ne, Marko, ja o tome ne smijem govoriti. Ne, ali sad ću vam reći zašto, pa ćete vidjeti. Prije nekoliko dana predsjednik Milanović je držao jednu preskonferenciju. I onda je jednog novinara Večernjeg lista, Tomislava Krasnica, čini mi se, izvukao je neke podatke iz njegovog privatnog života, da je on u nekom stanu bio supruga, država plaćala večernji ovo, ono, nemam pojma, ne. Uglavnom, to su onak izgledali kao neki podaci koji su dio neke službe koja se bavi, valjda, takvim nekim analizama, ne. Sad, je li takvo korištenje, on kao predsjednik vjerojatno može dobiti takve informacije? Ali ulazimo sad u nagađanje. Da, je li to zloupotreba, ne? Prvo, kažem opet, ne mogu to komentirati i zbog činjenice predsjednika i činjenice da govorite i pokušavate reći da su to podaci koji su dobiveni od strane obavještajne zajednice. Prema tome, to nije nešto o čemu ja komentiram. S druge strane, i da nemam ovo ograničenje, ja bih to komentirao na način da se takve stvari ne mogu komentirati. Jer ne znate odakle je dobio taj koji koriste podatke, gdje je dobio te podatke. Jesu li im točni, jesu li nisu točni, kakve su odnose. Prema tome, da. Evo, ovih dana ste objavili
knjigu informacijske politike i integracija Bosne i Hercegovine i Crne Gore. U Europsku uniju. U Europsku uniju, tako je. Dakle, to je jedna zbirka, očito, radova vas i vaših kolega u Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini. Integracija. Sad, zanima me, recimo, malo smo pričali o tome prije podcasta, Crna Gora kažu da tamo upravlja neka prosrpska vlada koja je instalirana od strane Vučića, a sad prije nekog mjesec dana iz Srbije je došao avion sa 70-80 nekakvih sumnjivih likova sa kriminalnim dosjejima i tako dalje, koji je tamo trebao nešto nerede da raditi ili šta već, a crnogorska vlada su ih potjerali iz Crne Gore. I sad kako to, ako su oni prosrpska vlada, a sad ne dozvole onda takve neke inicijative? Pa malo objasnite kakva je to situacija u Crnoj Gori, tko zapravo upravlja Crnom Gorom? Prvo, ako mi dozvolite, znači, mi smo prije nekih 2 godine grupa ljudi u Zagrebu oko Instituta za istraživanje hibridnih sukoba i grupa ljudi u Mostaru, Bosni i Hercegovini, okupljena oko Instituta za društveno-političke istraživanja, a nastavak na projekte koje smo do tada radili u Hrvatskoj, Atenu, znači provjera istinitosti medijskih sadržaja, mislim da smo i o njoj razgovarali kod vas, i energetska neovisnost Bosne i Hercegovine u kontekstu stvaranja južne energetske interkonekcije, a to je recimo vrlo zanimljivo pitanje. Analiza medijskog prostora informacijske okoline u Bosni i Hercegovini, kad smo mi objavili tu studiju, 6 mjeseci i 12 mjeseci nakon nje, pa možemo i to malo kasnije, kako i na koji način napraviti nešto što može biti dugoročno pomoć stanovništvu i praktički donositeljima odluka, kako u Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori, ali i u Europi, da pravilno, iskreno i potpuno sagledavaju procese koji se događaju u informacijskom okolini tih država. Te postoji li uistinu sklonost i iskrenost stanovništva i u kojoj razini da te države uistinu priđu i uđu u Europsku uniju. Jer mi znamo da recimo stanovništvo u Srbiji imaju vrlo nisku razinu želje i voljnosti za ulaskom u Europsku uniju i ona ovisi najviše o tome kakav je medijski narativ od Vučićevih medija u Srbiji. Ono što smo mi napravili je vrlo jednostavno i možemo razgovarati i u kontekstu ovoga što ste spomenuli. Znači, uopće nije sporno, mislim da je sada i pticama na grani jasno da je politički život i politička vlast u Crnoj Gori trenutno čak ne bih rekao ni na daljinskom upravljaču iz Beograda i Moskve, već ključni politički akteri tamo uistinu provode prosrpsku i prorusku politiku. Znači, mi znamo, i to uopće više nije ni tajna, da je Srpska pravoslavna crkva koja želi zaštititi svoje vrlo uske političke i politikanske interese, ne vjerske interese, jer se oni uistinu ponašaju kao politička organizacija, omogućila formiranje i prošle vlade i ove vlade da radi na tome, te da Srbija ima snažan utjecaj na političke i društvene procese i sigurnosne procese kako u Srbiji, tako i nekim drugim državama na području 6 država Zapadnog Balkana. Ono što je bitno reći je da je u ovoj analizi pokazano prvo da je struktura vlasništva najvećeg dijela medija koji djeluju u Crnoj Gori je ili ima veze sa Srbijom i Srbima izravne ili posredne. Prema tome, Srbija je stavila, uvjetno govoreći, svoju informacijsku šapu na gotovo cijeli informacijski prostor Crne Gore i ona bitno odlučuje i utječe na procese razmišljanja, procese informiranja, a time razmišljanja, odlučivanja stanovnika Crne Gore o tome što, gdje i kako. Pa to je dosta slično sa Hrvatskom. Ne u tolikoj mjeri. Ni blizu u tolikoj mjeri. Mi vidimo ovdje određene pokušaje srpskog, uvjetno govoreći, privatnog kapitala da ulazi u medijski prostor Hrvatske posredno preko nekih tvrtki iz inozemstva. Ulaze i utječu isto kao i neki ruski kapital preko nekih brojnih online medija. Ruski kapital. Da, međutim nije to ipak ni blizu toj razini kao što govorimo u Crnoj Gori. Ono što smo vidi se recimo da je narativ koji se koristi u Crnoj Gori kad se opisuje njen put u Europsku uniju zna biti vrlo negativan i pogotovo se Hrvatsku optužuje vrlo izrijekom, vrlo izravno da se ponaša kao regionalni hegemon
kao država koja zloupotrebljava svoje članstvo u EU i NATO savezu kako bi nametnula svoje vrlo uske, sebične, ne znam kakve interese pred drugim državama, prvenstveno Crnoj Gori, jer se Hrvatska ponaša i manifestira svoju politiku kao pravi protivnik Srbije, srpskog naroda u Srbiji, izvan Srbije i interesa Republike Srbije. Ali sve to je legitimno, ne vidim tu šta vi... Ako je sve to tako, šta je tu sporno? Legitimno je štiti svoje nacionalne interese. Pitanje etičnosti i morale o tome kako i na koji način vi se borite protiv nečijih drugih interesa. Znate, ali to je ono što smo razgovarali, vratimo se na početak, komunikacija, dijalog i suradnja, a ne razgradnja. Ono što i mi kao dio društvenog, civilnog društva u Hrvatskoj, a koliko ja vidim i politika u Republici Hrvatskoj, trudi se da se Srbija demokratizira i deradikalizira. Ja znam da će oni opet sada skočiti, mi ovakvi, mi onakvi ustaše, znate, najveći ustaša opet želi loše Srbiji. Međutim, i kad razgovaramo sa našim prijateljima i partnerima iz Europske unije, mi govorimo o tome da mi nemamo ništa protiv, dapače, niko, ja mislim, sretniji ne govori u ime države. Ali po mom mišljenju, ja mislim da Hrvatska, primarni hrvatski cilj, s ciljem stabilizacije cijelog tog područja Zapadnog Balkana treba biti ulazak i Bosne i Hercegovine, i Crne Gore, i Srbije, i u Europsku uniju, i u NATO savez. Naravno, Crna Gora već u NATO savez. Jer njihovim ulaskom u Europsku uniju, NATO savez, to bi značilo da su te države demokratske, da u njima vlada zakon prava, ne zakon jačega, da vlada snaga argumenta, a ne argument snage, da su konstruktivne, da komuniciraju, da nisu radikalne niti radikalizirane kao što su sada, da ne zloupotrebljavaju represivni sustav, da omogućavaju pluralizam mišljenja, da omogućavaju investicije i da ne maltretiraju praktički, jer kad uđete malo dublje, vidite da je praktički srpski narod je taoc ove velikosrpske politike. Jer njima ne ide bolje. Znate, oni jednostavno vam koriste, izvade određeni dio podataka koji je točan, međutim stavljaju ga u potpuno pogrešan kontekst. To bi značilo, dakle, njihov ulazak u Europsku uniju, to bi onda značilo da su se one onako temeljito promijenile, gotovo za 180 stupnjeva u nekim stvarima. I 540, recimo to tako, malo veći broj okreta bi oni trebali napraviti, s obzirom koliko su spiralno putem otišli u dubinu negativnosti. Oni se moraju se dobro vratiti, jer ajde pogledajte ove neke medije koji najviše utječu na političku scenu Srbije. Recimo, mi smo ušli u dio medija, vodećih medija u Crnoj Gori i vodećih medija u Bosni i Hercegovini. I tu vam je vrlo zanimljivo kako pojedini ti probošnjački mediji optužuju Hrvatsku i hrvatske političare podjednako, i predsjednika Milanovića, i predsjednika Plenkovića, i ministra vanjskih poslova Grlića Radmana, da zajedno sa Srbima ruše interese i ruše interese bošnjačkog naroda i dijele Bosnu i Hercegovinu, a ovdje i srpski i proruski mediji optužuju da dijele i da se bore protiv Srba bez obzira gdje se Srbi nalaze. Tako da imate tu malo zanimljivu situaciju, ali ako vas takvi mediji sa takvim informacijama i takvim praktički neistinama napadaju, onda možete biti sigurni da ste u 99% slučajeva na pravom putu. Jesu li takvi medijski napadi dio neke hibridne operacije, nekog obavještajnog ili kakvog već sustava koji onda na taj način pokušava postići određene ciljeve? Pa jesu, zato jer vam je cijeli cilj i smisao tih modernih sukoba o kojima mi govorimo, koje prepoznajemo kao hibridne prijetnje i hibridne operacije, van je utjecaj na procese donošenja odluka. Kako bi mogli utjecati, oblikujete njihova znanja i dajete im određene informacije, bilo izravno, bilo posredno. Recimo, zašto Rusija tako brutalno uništava energetsku infrastrukturu Ukrajine u jesen i u zimu? Zato da se ljudi smrznu, da propada hrana, da se ne mogu kretati toliko, jer, znate, pogotovo u gradovima nije lako i svaki dan par puta gore dole po, 5 kat, 10 kat, pogotovo stari ljudima, pogotovo kad imate noću uzbune pa ne date ljudima ni spava pa se moraju sklanjati. Znači, utječete na njihovu psihološku pozadinu, utječete na njihov proces donošenja odluka i pokušavate njih dovesti u situaciju da se okupe i kažu donositeljima političkih odluka: dajte, postanite
završimo više rat, dogovorimo se s Rusima, dajmo i to što želimo. Znači, uništavanje energetske kritične infrastrukture samo sredstvo kojim pokušavaju utjecati na procese donošenja odluka kod Ukrajinaca da pritisnu svoje donositelje odluka da završe s ratom. I tako i ovdje. Vi jednostavno sa različitim vrstama obmana, prevara, davanja nepotpunih podataka i informacija pokušavate uvjetovati i postići različite stvari. Sad ono ste me pitali za ove batinaše koje je poslao. Na takav način je on postigao nekoliko ciljeva. Vučić, jel? Tako je. Vučić je prvo pokazao se unutar svoje javnosti kao zaštitnik srpstva, Srbije, bez obzira gdje se Srbi nalaze, jer on je taj koji brani interese Srbije. Sjetite se onog njegovog igrokaza, rekli su mi da ne idem tamo, ali ja ću otići, ja sam ovakav, ja sam onakav. Iskreno, meni je problem da mi toliko razgovaramo o njemu, jer oni su nebitni. Vučić je nebitan. Ali je dobro pokazati te obrazce kojima se oni koriste, kako bi ih mogli u buduće prepoznati. Druga stvar, zato ću i sad govoriti o ovome. Znači, ta grupacija od njih 80-90 koji nisu mogli proći nezabilježeno. Oni su već u Beogradu zabilježeni da su se okupili, da su organizirali i to je Crnogorcima javljeno najvjerojatnije od strane partnerskih službi koji su brinuli o sigurnosti svojih državnika. I Crnogorci su im morali vratiti nazad. Znači, to je bila odluka Crnogoraca, ali vrlo vjerojatno je bila nečiji savjet, vratite ih nazad. Tako da je na takav način on pokušao pokazati, eto, crnogorska vlast ipak nije proruska, nije prosrpska, nego je kao autonomna u donošenju svojih odluka. Prema tome ima tu cijela igra. Međutim, mislim da je velika većina svih državnika koji su bili tamo shvatili da je to njegov igrokaz. Ali opet se vraća. Što mi više govorimo o Vučiću kao osobi, on se hrani sa tom njegovom negativnom energijom. Ono što mislim da bi mi trebali razgovarati su procesi i obrasci kojima on djeluje i kojima takav režim djeluje kako bi oblikovao javno mišljenje vlastite javnosti u negativnom smislu, kako bi ih radikalizirao, kako bi utjecao negativno na neke druge države u okruženju, kako pokušava suzbiti ostvarivanje naših hrvatskih ključnih nacionalnih interesa, da mi te obrasce u budućnosti možemo dovoljno rano prepoznati u nekim drugim slučajevima. Prema tome, o tome treba govoriti, ali njega, Srbija je nama, gledajte, sjetite se kako on rekao, pozvao je Srbe da ne dolaze u Hrvatsku, jer je tamo vlada, kaos, mržnja prema Srbima. Pa koliko Srba dolazi svake godine raditi u Hrvatsku? Sve više i više. Ali ne samo Srba iz Srbije, nego i Srba iz Bosne i Hercegovine. Prema tome, Srbima je Hrvatska, neću reći obećana zemlja, ali najveći dio Srba ipak gleda na Hrvatsku kao na državu koja im pomaže, koja im omogućava da zarade, jer ne bi oni dolazili u Hrvatsku raditi da imaju dobra i bolje plaćena mjesta i da im je bolji život u Srbiji. Znate? Ali on te informacije neće objaviti. Ali to mi vidimo. Recite, često su u domaćim medijima, večernji, jutarnji, objavljuju razni tekstovi od nekakvih referendumskih pitanja, anketa, gdje se pojedine hrvatske vještine, discipline, od sporta, kulture, proizvodnje, ekonomije, gospodarstva, uspoređuju sa Srbijom, ne? Sigurnost. Evo sad nedavno, je li manja opasnost Srbinu u Hrvatskoj ili Hrvatu u Srbiji, recimo, ne? Jesu li takvi, i stalno je tu, dakle, evo sad utakmica Portugal-Hrvatska, šta su srpski mediji pisali, znači prenosi se šta su srpski mediji, a zašto nema šta su slovenski ili, dakle, šta ja znam, mađarski, ne? Dakle, stalno je taj fokus na, je li to dio tog jednog takvog hibridnog rata s ciljem da nas se na neki način usmjeri i onda manipulira po pitanju nekih interesa, o čemu ste pričali? Pa ne toliko, znate, prvo dobar dio toga je vođen interesima klikanja, znate, otvorila se ta web stranica, pa se zato se dobija veći marketinški potencijal. Međutim, mislim da danas imamo jedan ozbiljan problem sa novinarstvom koje imamo danas, a kako smo se mi, koji imamo nešto malo više godina, navikli ranije. Nemate danas previše komentatora i novinara koji uistinu imaju stvarna znanja. Nažalost, su brojni novinari danas
zbog brzine života, zbog načina na koji se brojne informacije dolaze i ulaze u informacijski prostor, broj novinari moraju pokrivati veći broj različitih tema. I tu vam dolazi tu do zagušenja i do jednostavno nepostojanja dovoljno vremena za izradu kvalitetnih, uistinu stručnih i strukovnih analiza. To je ono jednom Tanja Torbanina rekla u onoj svojoj kolumni, svi smo mi novinari, ali se svi ne bavimo istim poslom. Znate. Tako da u tom smislu mislim da je dobar dio njih se vodi linijom manjeg otpora. Ali ta linija manjeg otpora proizvodi određene stvari, stvara ponovno neke veze prema tom Balkanu ili kad neko kaže regija. Što je regija? Regija je kod mnogih koji se bave s takvim stvarima eufemizam za bivšu Jugoslaviju. Nema regije. Mi smo nismo država Zapadnog Balkana. Mi nismo država Balkana. Mi smo srednjoevropska, podunavsko, mediteranska država. Mene su neki, neću ih imenovati, jer nisu zaslužili da im spominjem ime. Jedan put kad sam rekao da smo mi dvije civilizacije. I jesmo. Mi smo zapadna civilizacija, Srbija istočna. Pogledajte to. Pogledajte način kako se slavi, kako se komunicira. Je li ti još na tragu raskola Bizant i zapadno kršćanstvo Rim? Ima u tome nešto. A gledajte pa, to je ostavilo svog traga. Znate. Tako da, i optužili su me da sam rekao da su oni da su Srbi niža rasa ili nisu. Ili ne znam što je. To nije istina. Znači, biti dvije različite civilizacije znači nešto potpuno drugačije. Imamo različite identitetske vrijednosti, imamo različite kulturne vrijednosti. Mi želimo na zapad, jer mi jesmo na zapadu. Ne želimo u Moskvu. I to vam je ono, recimo, primjer vam je vrlo jednostavno Ukrajina. Ukrajina vam je sve negdje do 2020. tu negdje 2019. 2020. bila praktički po snažnom ruskom propagandom. To mislim da je to dobar primjer. Jer iz tih primjera treba učiti i pratiti obrasce ponašanja, jer obrasci ponašanja su vam vrlo slični, jedino su metodologije i brzina širenja informacije, odnosno neistine u javnom prostoru, danas su puno drugačiji i puno brže. Znači, da je Putin odlučio 2014. kad je uzeo Krim ući u Kijev, vrlo vjerojatno bi ga uzeo uz ne baš previše buke. Jer je dobar dio Ukrajinaca tada nije bio potpuno siguran, znači govorimo o stanovništvu, o tome, govorimo ruskim jezikom, ruska kultura, znate ono, sve jedno. Međutim, cijeli taj proces kasnije shvaćanja stvarnosti, činjenice da ukrajinska povijest nije istoznačna sa ruskom povijesti. Postoje razlike. Ukrajinski jezik nije isti jezik kao i ruski. Ruska pravoslavna crkva koja se u Ukrajini ponaša isto kao i srpska pravoslavna crkva u Crnoj Gori i u Bosni i Hercegovini i nekim drugim državama, nije isto što i ukrajinska pravoslavna crkva. Dobar dio, i danas se vidi, većina Ukrajinaca želi na zapad, ne želi nazad Moskvi. I onda slušate brojne analitičare u javnom prostoru koji govore je NATO i obećao da se neće širiti na istok i zato svi mi koji smo ušli nakon 90. u NATO trebamo se vratiti nazad. A pogledamo vrlo jednostavnu stvar. Znači jedna mala digresija, ali pokazuje način razmišljanja. Je li nas netko natjerao da uđemo u NATO savez i Europsku uniju? Nije. Pa mi smo tražili da uđemo unutra. Bili smo spremni promijeniti jako puno toga u načinu upravljanja i vođenja državom i u planiranju procesa da bi mogli ispuniti preduvjete da uđemo u Europsku uniju i NATO savez. Kad Rusija kaže da se, odnosno Sovjetski savez, sastvaramo pakt, svi moraju ući unutra. Znači, to je način u mentalitetu i način djelovanja u demokraciji i nedemokraciji. I zato se vraća na ovo što ste rekli. I mislim da je izuzetno bitno biti svjestan izazova s kojima se nalazimo, da oni koji trebaju voditi brigu o mogućim prijetnjama, rizicima i izazovima koji dolaze iz Srbije, trebaju voditi o tome brigu, a da se mi okrenemo prema zapadu. Jer mi smo dio tog zapada. Idemo graditi našu suradnju, naš razvoj države, našu sigurnost, našim potrebama. Otkinimo se od tog sidra koji nas drži za tu regiju, kažem za Jugoslaviju. To je raspala se država. Propala je država i to je propala ne dogovorom, nego krvavom agresijom na Republiku Hrvatsku, Republiku Sloveniju i Bosnu i Hercegovinu. Crna Gora je u nekim davnim danima se zvala, odnosno tamo je bila crvena Hrvatska, ne?
Ne znam što o tome misle Crnogorci, ali sad s obzirom da su promijenili onaj... Ako mogu, znači nije nepoznanica i nije to iskrivljavanje povijesnih činjenica, nego zna se kako su se definirale granice Avnoja i kako su se crtale granice 44., 45. i 46. Međutim, to su granice koje je Badinterova komisija proglasila činjenicama i one su kao takve definirane. Dakle, promijenili su zakon o državljanstvu, jedan značajan broj Srba je dobilo crnogorsko državljanstvo, tako da vrlo vjerojatno na sljedećim izborima je upitno može li ponovo neka autentična crnogorska politička opcija pobijediti tu prosrpsku. Ja ne znam da su promijenili zakon o... Pa sad ono može, dijeli se državljanstvo Crne Gore. Sad, možda se, ako se to dogodilo zadnjih 10 dana, 15, jer nisam pratio... Pa to je prije 2 godine, 3, kad je bio popis stanovništva, pa su onda... Ali oni su tražili i traže promjenu zakona o državljanstvu. Mislim da to još uvijek nije ispunjeno, ispričavam se ako griješim, jer je cijeli smisao u tome omogućiti nekih 30 do 40 tisuća Srba koji žive u Srbiji da steknu državljanstvo Crne Gore. Jer znači, bi oni po tom zakonu... Ja mislim da još nije. Ali na takav, znači 30-40 tisuća nije neki veliki broj. Međutim, ako gledate na činjenicu da Crna Gora ima 670 tisuća ljudi, da ima nešto manje od možda 570-580 tisuća glasača, mi tu govorimo o značajnom postupku gdje bi po zadnjem ishodu, po zadnjem popisu stanovništva, mislim da je kao Crnogorci su se izjasnili 42-43%, a Srbi 36-37%. Nisam sad siguran u te broje, ali bi taj broj Srba sasvim sigurno narastao. Kaže ti još to nije riješeno, ali s obzirom da Crnom Gorom upravlja ta jedna produžena ruka srpske države, pa onda je očekiva da će se to, da je to samo pitanje formalnosti. Što može stati na put donošenju takvog zakona? Ne postoje proceduralni razlozi koji priječe, znači, ostvarivanje te ideje. Da se razumemo, i Mandić i Bečić i cijela ta prorusko, prosrpska ekipa, oni bi htjeli to napraviti, međutim, postoje još uvijek proceduralni razlozi i pitanje je kako bi manjine, koje još uvijek daju njima vlast, kako bi se one reagirali. Znate? Jer nije nemoguće zamisliti situaciju da na sljedećim izborima u Crnoj Gori dođe do promjene vlasti. Nije ni to nemoguće zamisliti. Da. A recite, u Bosni i Hercegovini, kako su vaše viđenje, kako je razmišljanje te muslimanske bošnjačke većine u federaciji o inicijativi Domovinskog pokreta i nekih hrvatskih intelektualnih krugova da se za Hrvate stvori jedan treći entitet ili nekakva posebna izborna jedinica? Prvo, rekao sam, ne komentiram politički život. Međutim, sad ću si dozvoliti luksuz da mislim da je ta inicijativa pokazatelj nedovoljno političkog iskustva. Znate, to je, i tu ću se zaustaviti. Ono što se događa u Bosni i Hercegovini... A morate to pojasniti sada, zašto je to nedostatak iskustva? Doćemo do toga možda. Mislim da ono što se sada događa, recimo što smo mi napravili u ovoj studiji. Napravili smo analizu vodećih probošnjačkih medija i prosrpskih medija u Republici Srpskoj. Znači i analiza u Republici Srpskoj i u Federaciji BiH. Isto tako smo organizirali ispitivanje javnog mišljenja stanovništva Bosne i Hercegovine, isto kao i studentske populacije u Crnoj Gori. Tako, ako mi dozvolite samo kratko za Crnu Goru da se vrati. Znači, na uzorku od nešto više od 400 studenta, od kojih se 70 i nešto posto izjasnilo kao Crnogorci, tek 20 je nešto kao Srbi, mi smo dobili jako zanimljive rezultate. Skoro 70% i nešto i njih je za ulazak u Europsku uniju. 20% je protiv ulaska u Europsku uniju. Ti podaci odgovaraju etničkom sastavu ispitanika. Jako veliki dio ispitanika je bio sklon otvorenoj, iskrenoj komunikaciji s Republikom Hrvatskom i ispunjavanju uvjeta koje postavlja Hrvatska, između ostalog, da bi Crna Gora mogla ući u Europsku uniju. Prema tome, mi smo tu naišli na vrlo zanimljive, vrlo korisne rezultate. S druge strane, kad smo radili istraživanje javnog mišljenja u Bosni i Hercegovini, krenuli smo od jedne pretpostavke koja se pokazala točnom.
da će rezultati ispitivanja javnog mišljenja o tome koliko je stanovništvo Bosne i Hercegovine sklona ulasku u Europsku uniju ovisi o njihovom etničkom sastavu. Tako da su Hrvati i Bošnjaci u znatnoj mjeri skloni ulasku u Europsku uniju, a Srbi u manjoj. Međutim, kad smo ušli u analizu medija, informacijskog prostora, tu smo vidjeli jedni i drugi grupacija doslovno sotonizira nositelje hrvatskog političkog života. I naša nastojanja, prvenstveno predsjednik Milanović, predsjednik Plenković i ministar Grlić Radman. Dok ih Srbi, prosrpski mediji optužuju za rušenje i pokušaj destrukcije protiv interesa Srba i Srbije i srpskog naroda gdje god da se on nalazi, za neustaštvu, nastavak endehazijske politike, genocidne i ne znam, za hegemoniju pokušaj vladanja nad drugim narodom. Ti probošnjački mediji također koriste sličnu argumentaciju, ali uz dodatak da hrvatski političari, opet isti, zajedno sa Srbima rade protiv interesa bošnjačkog naroda u BiH i da je dijele. Kad govorimo o raspravama i razgovorima o budućnosti unutarnjeg uređenja i reorganizacije Bosne i Hercegovine, mi se već, znači od 1991. druge, od prvog, znači, načela, Kutiljerovih načela u organizaciji, ustavnoj reorganizaciji Bosne i Hercegovine, borimo protiv predrasuda i nametnute neistine da Hrvatska dijeli Bosnu i Hercegovinu. Ali to je bio narativ na koji su Izetbegović i njegovi pokušali ujediniti svoje probošnjačko tijelo kako bi onda oni postigli određene probitke za sebe u svom političkom interesu. To je kratkoročno korisno, međutim dugoročno štetno za cijelu državu. Ono što treba jasno reći da zna se kako je se došlo do Vašingtonskog i Dejtonskih mirovnih sporazuma. Nijedna stranka unutra ne može samostalno pokrenuti niti jedan proces. To treba se raditi na međunarodnoj razini, treba se raditi daleko od svih medija i treba se prvo postaviti temelje da se to napravi kako treba u dogovoru sa svim narodima, jer je ono pismo koje je pokrenulo cijeli taj proces, ona analiza od gospodina Maksa Primorca, i mi smo tu napravili analizu kako su ga napadali, kako ga napadaju, s kojim ciljem, s kojim obrazloženjima, kako ga se sotonizira, jer se ne ulazi u raspravu o njegovim argumentima, nego se ide na njega osobno i na njegovu obitelj, a kad vam idu na takav način, onda znate da je autor tih informacija u pravu. Kad govori on o takvim stvarima, on se služi vrlo jednostavnom argumentacijom. Znači, ono što se sada dogodilo zadnjih 20 godina, kad su različiti visoki predstavnici zloupotrebljavali praktički bonske ovlasti i mijenjali izborne procese i pravila prvenstveno na razini Federacije BiH i dovodili do diskrepancije i ovoga što sada vidimo da već 4 puta mi imamo situaciju da Bošnjaci biraju hrvatskog predstavnika u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, da se zloupotrebljavaju podaci o tome tko sve gdje se nalazi, da se kreće sa politikom jedan čovjek, jedan glas, da se govori o tome je vas Hrvata 17%, pa morate vas biti ili manje, 15% sada, mora vas biti i 15% u vlasti. To je taj problem gdje nema mjesta za jedini racionalan i logičan demokratski način uređenja unutarnje Bosne i Hercegovine, to je konsocijacijska, dogovorena demokracija. I to je ono što sada američka politika vodi i traži. Završava se proces izgradnje umjetne nacije i umjetnog naroda. Narodi koji žive na tom području, u ovom slučaju 3 konstitutivna naroda, Hrvati, Srbi i Bošnjaci, moraju njihovi legalni i legitimni politički predstavnici moraju shvatiti da su zajedno suodgovorni za budućnost Bosne i Hercegovine. I u tom pravcu treba ići cijeli taj proces. Rekli ste da se
ti vašingtonski i dejtonski ugovori ne mogu mijenjati bez suglasja svih strana koje su Ne, potpisale. znaš, vrlo je jasna procedura kako se oni mogu mijenjati. Ali Petrić, odnosno taj visoki predstavnik je zapravo mijenjao u korist bošnjačke strane. Sad, je li to po njihovom nalogu ili se to slučajno poklopilo? Dijelove prvenstveno pravilo u federaciji. Tam su banku pljačkali Hrvatsku. Pa, ne samo to. Mijenjali izborne zakone. U izbornoj noći je mijenjao izborna pravila. A više puta, a dobro, i zadnji put je Kristijan Schmidt promijenio takva pravila koja su dobrim dijelom ponovo išla za povratak u temeljima. Znate? I tu je taj problem. Znači, idemo završiti sa takvim eksperimentima. Znači šta, od trećeg entiteta ništa? Posebne izborne jedinice? Nemojmo mi govoriti o trećem entitetu. Ajmo mi govoriti o načinu na koji Bosna i Hercegovina može funkcionirati kao uređena demokratska država koja će biti održiva. Gdje će se stabilnost i sigurnost izlaziti iz nje same, iz dogovora 3 vodeća predstavnika naroda. Kako ćemo mi organizirati onda? Odlučit ćemo o tome, ne mi, ali mi možemo biti kao Republika Hrvatska partner u tom cijelom procesu i jamac, kao što smo i sada dejtonskih mirovnih sporazuma, jer ljudi zaboravljaju, prvo, jedan je Vašingtonski mirovni sporazum, a ovi koji su u stvari dejtonsko-pariških, jer je Europa htjela da se ipak potpišu u Parizu, njih je veći broj. Sada, znači, treba spustiti odgovornost na legalne, legitimne predstavnike političkog naroda Hrvata, Srba i Bošnjaka u BiH i reći, otprilike kao na konklavi, sješćete unutra, zaključat ćemo kruh i voda dok se ne dogovorite. Ali to bi tako moglo se izvesti kad bi oni zaista bili ti koji odlučuju, ali pretpostavljam da neke odluke u Republici Srpskoj ipak donosi Beograd, a u odluci što se tiče Bošnjaka, vjerojatno Ankara ili možda čak u Iranu se neke stvari dogovaraju, ili Saudijska Arabija, dakle razne tu priče kruže oko toga. Ne? Znači onda bi trebalo puno tih ljudi zatvoriti u tu konklavu da se donese. Ajmo to usporediti sa situacijom kad se dogovorilo da će se ići u Dayton. Znači imate to u knjizi Road to Dayton koju su napisali američki diplomati. Odlična knjiga. I mislim da je Holbrook i oni su opisali situaciju kad su došli kod sva 3 predsjednika, kod predsjednika Tuđmana, predsjednika Izetbegovića i predsjednika predsjedništva Izetbegovića, jer krivo se titulira da je Izetbegović bio predsjednik BiH, nije, on je bio predsjednik predsjedništva, i predsjednika Miloševića. Znači, kad su rekli predsjedniku Miloševiću, dobro, mi ićemo u vojnu bazu, Dayton, Ohio, Wright-Patterson, tamo ćemo biti izolirani. Normalno Milošević u svom stilu rekao, ne, ja bih volio 5 avenija, cigara, konjak, ovo, ono, kaže, ne može. I opisali su ga kao kockara. Ne može. Kad je predsjedniku Izetbegoviću rečeno, znači imate u toj knjizi to jasno opisano, onda se on žalio, ali znate, ja bih htio malo slobode, da ja mogu se kretat, pa ovo, pa ona, kaže, nećeš imati pristup niti jednom mediju i nećeš manipulirati s nama. I tamo su ga opisali kao prevrtljivca. Kad su došli predsjedniku Tuđmanu i rekli mu to, znate koji je bio odgovor predsjednika Tuđmana? Dobro, idemo. Jer je predsjednik Tuđman znao postaviti strateške ciljeve. I znate kako je naslov tog poglavlja u toj knjizi? Tuđman, master of the game. Tuđman, uspješan čovjek. Čovjek koji definira proces, koji zna što se radi i kako se radi. Njemu je bilo svejedno hoće li se sjediti u vojnoj bazi, hoće li se sjediti u crkvi, hoće li se sjediti na 5. aveniji, hoće li se sjediti u hotelu, bitan je ishod. Ali evo, kad je on sišao sa scene, stvari su se, cijeli ugovor je zapravo prestao važiti. Ne? Koji? Pa Daytonski. Nije on važio. Ma dobro, važeći formalno, ali su ga kršili na razne načine. Ali mi imamo tu jedan drugi problem. Tu ću sad dozvoliti sebi taj luksuz. Znači, mi smo od jamca, zahvaljujući tadašnjim politikama, odlučili reći, to nije naša briga. Ja, mislite Mesić Račani to vrijeme, jel? Pa prvenstveno Mesić. Rekli ste dakle, nakon što ste objavili svoj neki rad, da je nakon toga se promijenilo pisanje bošnjačkih medija. Ima, recimo, tu smo napisali osvrt. Znači, prije neke 2 godine smo mi objavili
Napisali smo jednu studiju oko južne energetske interkonekcije. Što se događa, što je, u kakvom je stanju energetskom Bosna i Hercegovina, koliko je ovisna o ruskom plinu, ruskim energentima koji dolaze, kako dolaze tim turskim tokom preko Srbije i dali smo cijeli niz pokazatelja zašto je uspostava i ostvarivanje južne energetske, prvenstveno plinske interkonekcije i spoj sa Republikom Hrvatskom od ključne važnosti za ne samo energetsku, nego i političku, i gospodarsku, i društvenu, i sigurnosnu stabilnost i sigurnost Bosne i Hercegovine. Znate, vi možete reći u cijelo vrijeme da mi imamo danas ruski plin i on je jeftiniji, sve je to divno krasno, ali što ako vam je to jedini izvor energenta i Rusi ga zatvore? Što ćete onda? Plakat? Tražiti od nekoga drugoga, a ne može on dostaviti. Prema tome, mogućnost izbora u demokraciji je jedno temeljno pravo. I mi kad smo napisali tu studiju, kad smo rekli zašto je treba i dokazali smo brojne, prvih 6-7 mjeseci su se u probošnjačkim medijima, mi smo to analizirali skoro 1000 različitih objava. U komentari nismo ulazili. Samo u objave, autorske članke, komentare, novinske vijesti i neke dokumente. Nas, ja i još jedan, smo bili primarni mete napada. Na osobnoj razini. Znači, od strane bošnjačkih medija. Da. Znači, nije se raspravljalo o tome što smo napisali, nego autorima. Isto koji sada spominju, kaže, Tuđmanov obavještajac opet dijeli Bosnu i Hercegovinu. Znate. To je taj cijeli narativ koji već ide, ali je pročitana priča. Ali nije problem da je pročitana priča samo kod nas, nego i vani. Nažalost, trebalo je 20 godina da se i međunarodni našim partnerima shvate da pročitaju tu priču. Na svu sreću ipak su je pročitali. Tek nakon nekih 8-9 mjeseci, kad su se počele pojavljivati od nekih drugih međunarodnih aktera informacije i stavovi koji su išli u skladu s onim što smo mi napisali, jer kad su pročitali, kad su vidjeli kakva je argumentacija, kad je prihvaćena, onda su se i oni prebacili na razgovor o tome što smo mi napisali. I kad su vidjeli da nema argumenata s kojima ti možeš argumentirano se suočiti sa našim tvrdnjama i našim prijedlozima, onda se krenula priča, mi ćemo jednu ovisnost zamijeniti drugom. Ovisnost o Rusima, znači priznali su da su ovisni o Rusima, zamijenit ćemo ovisnosti o Amerikancima, a Amerikanci su kao i NATO zločesti, agresori i onda krene cijela ta priča. Međutim, to je netočno. U potpunosti netočno u samom ishodu. Znači, ne možete biti ovisni ako imate dva neovisna pravca opskrbe, recimo u ovom smislu energentima. Vi niste ovisni o nikome. Ovisni ste o Rusima, jer taj plinovod koji dolazi iz Crnog mora, prolazi kratko kroz Tursku i prolazi kroz Srbiju i opskrbljuje trenutno plinom Bosnu i Hercegovinu, dolazi isključivo ruski plin. Južnom plinskom interkonekcijom, znači plinovodom iz luke Omišalj kroz Dalmaciju, pa preko Mostara, Travnika prema Sarajevu i dalje prema Zenici, dolazit će plin koji firme koje budu upravljale tim plinovodom budu kupovale na slobodnom tržištu. Prema tome, neistina je da se jedna ovisnost mijenja drugom. Istina je da se jedna ovisnost zamjenjuje demokratskom slobodom izbora. A taj će plin biti skuplji onda, ne? Ko kaže? Pa što nisu Rusi ispod cijene davali da bi dobili onda neke političke ustupke i tako dalje. Jesu. Ali ko vam kaže sada da onda neće biti jeftiniji nego ovaj drugi plin? Ali opet imate jednu drugu stvar. Koja je cijena, koliko ste vi spremni platiti plin ako ga nemate? Znači, ako ja vas opskrbljujem plinom, znači ja sam jedini taj koji vas opskrbljuje plinom i daje vam umjesto 100, naplaćujem 80. I vi ste zadovoljni. Ja dođem u nekom trenutku, tražim neku uslugu od vas. I vi kažete, ne, ja to neću, to je protivno mojim interesima. Ja vam povećam cijenu plina na 120. Onda se vi počnete buniti, ja vam zatvorim plin. Koliko ste? I to je usred zime se nađete. Jel se to dogodilo? Da. Kad? Jeste li puno? Po Ukrajini se to dogodilo 2 puta. Dogodilo se u Europi. Sjetite se 2005. 2006.
kad su Rusi jednostavno zatvorili plin. Dobro, je li se u Bosni i Hercegovini ili Srbiji dogodilo? Ali ne znači da se neće dogoditi. Znači, znate, nemojmo se bojati promišljati rizika izazova s kojima se neko može suočiti. Ako sad ne planirate izazov na rizike i prijetnje koje vam se mogu dogoditi, onda ćete problem. Koliko bi vi bili spremni platiti, recimo, vi ste predsjednik države, vi ste predsjednik Republike Hrvatske i imate jedini plin koji dolazi u Republiku Hrvatsku, ja ga kontroliram i dajem vam ga jeftinije. Dođe zima, industrija treba plin, stanovništvo treba plin da se grije. Ja vam kažem, znate, ja imam određenih problema u proizvodnji, dajte da vam ja povećam cijenu. Vi kažete neću, ja vam ga zatvorim. Koliko ste vi spremni platiti plin? Puno. No. A gdje ga možete dobiti? Nigdje. Ali sada Bosna i Hercegovina ima mogućnost izbora. I to je ono bitno u demokraciji. Pravo slobodnog izbora na donošenje odluka takvih. Da, ali evo i to se pravo tumači na različite načine u Sarajevu, u Mostaru. Naravno, Mostar, i to se vidjelo sada, kad je donesen taj novi zakon. Dobro, mi možemo razgovarati je li taj zakon trebao biti uistinu takav da unaprijed definirano ko će ga graditi, ko će raditi plinovod, ali je činjenica da sloboda izbora mora postati. Pa sjetite se samo koliko su Rusi ulagali energije i javne i nejavne da spriječe izgradnju terminala na Krku. I koliko su oni, onda kad su već vidjeli da ne mogu ga spriječiti, koliko su inzistirali na tome, ajde mi ćemo ga besplatno napraviti, samo zato da taj plin dolazi od. Recimo, što su Rusi htjeli kroz BiH napraviti? Znači, kad je krenula priča o južnoj interkonekciji, znate što su Gazprom, što je došao u BiH gasu, i oni su čak bili blizu da to prihvate. Besplatno ćemo izgraditi plinovod iz Srbije do Banja Luke i do Novoga. I onda dalje ćemo. Novog Travnika, jel? Ne, do granice prema Bihaću. A. Odnosno, prema granici prema kod nas. I dalje. Znate što znači dalje? Preko Banovine na Zagreb. I normalno, na tom pravcu tog plinovoda nalaze vam se sve termoelektrane u Republici Srpskoj, koje su sada na ugljen. Očekuje se, i to je sasvim prirodno za očekivati, da će Bosna i Hercegovina u trenutku kad krene svom europskom putu dobiti određeno vrijeme da pređe sa ugljena na plin kao prijelazni energent. Bez plina će njihove termoelektrane se ugasiti. A onaj ko kontrolira plin, proizvodnju energije, kontrolira sve u današnjim državama. Recite, što je danas ostalo od one, evo, mi smo ovdje objavili ovu knjigu od Vjekoslava Vrančića, Branili smo državu, gdje je država pojam koji uključuje i Bosnu i Hercegovinu cijelu i Republiku Hrvatsku sa tamo Boka Kotorska, Srijem, Zemun. Što je danas ostalo? To je bila, recimo, jedna pravaška, onako romantična vizija tamo početkom Domovinskog rata, pa su se vezale zastave, muslimani su bili hrvatsko cvijeće, ali to je kratko trajalo i došlo je do sukoba, rata vrlo brutalnoga. Nakon toga taj Dayton koji nije donio mir, nego samo je, rekao bih, zamrznuo taj rat. I danas razmišljati o Bosni i Hercegovini, nekako mi se realnije čini ona opcija Banovine Hrvatske, znate, gdje su ti neki hrvatski krajevi bili onako jače vezani uz Hrvatsku. Danas razmišljati o integraciji cijele Bosne i Hercegovine u kontekstu, dakle, velikih civilizacijskih razlika u nekakvom gospodarskom razvoju, ali najprije, prije svega, razlika u političkim viđenjima, jer iza tih bošnjačkih političkih ideja stoje neki interesi koji ne vide uopće nikakvu Bosnu i Hercegovinu, osim kao nekakvu, šta znam, Čamahiriju i tako dalje. Slična situacija je tamo u Banja Luci, oni bi sutra otišli u Beograd, ponijeli to što imaju čak i više, ne? Hrvati tu jedini su ti koji se drže nekakvih demokratskih načela i pokušavaju nešto transparentno izvesti, ne? Što se danas uopće može očekivati? Rekli ste, trebali bi proći, ako bi se, dakle, integracija Bosne i Hercegovine, pa bi oni trebali zadovoljiti sve one uvjete, otvarati ta poglavlja, ne, Hrvatska je to, ne znam, 10-15 godina radila.
Pa ja mislim da Bosna, a kamoli, ne znam, Srbija, Crna Gora, oni bi to trebali 50 godina otvarati s obzirom koliki su antagonizmi, i, dakle, ne samo prema Europskoj uniji, nego i prema cijeloj toj ideji mijenjanja. A pokušat ću sada zapamtiti sve što ste pitali. Prvo, mislim da je to jedno od onih područja gdje imamo mi različita mišljenja. Prvo, ja znam da je dobro, vi kolokvijalno govorite Bosna, međutim ja uvijek trudim se govori Bosna i Hercegovina. Jer na takav način mi... Nije, sad slažem se, pobjeglo mi. Okay. Pa zato kažem, znam da nije zlonamjerno, ali imate jako puno njih koji govore Bosna. Nije Bosna i Hercegovina. To je puno ime države Bosna i Hercegovina. Isto kao neki govore Republika Bosna i Hercegovina. Nema. Republika Bosna i Hercegovina je prestala postojati kad se integrirala zajedno sa Hrvatskom Republikom Bosnu u Federaciju Bosne i Hercegovine. Znate, to su povijesne činjenice. Drugo, ideja koja je bila obuhvaćanja Endehazije, ona je jednostavno doživjela povijesni i politički slom i osudu, jednostavno kao takva nije mogla opstati. Jer nije ni za sve ono što je radila, kako je radila i dio kojeg sustava je bila. Te neke, ja ne bih rekao pravaške ideje, nego neki koji jednostavno, poslubio bi se, mislim, neću citirati od riječi do riječi predsjednika Tuđmana, nego oni koji ne shvaćaju povijesne činjenice, ne shvaćaju stvarnosti, ne razmišljaju o strategiji Republike Hrvatske u budućnosti za narod i pokušavaju se vezivati na poražene ideologije koje su i štetne i zločinačke, nisu i ne mogu imati podlogu u stvaranju moderne države. Znači, zna se na kojim temeljima postoji moderna Republika Hrvatska. S druge strane, povezivanje, znači ja sam bio svjedok povezivanja zastava hrvatskog naroda i bošnjačkog naroda u Bosni i Hercegovini. Koliko je predsjednik Tuđman puta tražio od Izetbegovića, idemo zajedno, budemo zajedno. Izetbegović odbijao i govorio nije to naš rat, nije ovo, nije ono. Iako je od 7 pravaca napada, 6 na Republiku Hrvatsku, 6 vodilo se iz teritorija Bosne i Hercegovine. On je odbijao priznati stvarnost. Mi smo, ja znam da sam ja i tada sa nekima koji su kasnije bili visoko u strukturama Bosne i Hercegovine govorili, gledajte, kod nas se sprema rat, kod vas se sprema kaos. Ne, nije mi se nećemo boriti, mi ćemo ovako, mi ćemo onako. S druge strane, sjetite se povijesnog sporazuma Adila Zulfikar Pašića i Karadžića i cijele te ekipe. Nas optužuju za dogovor Boban i ne znam, Karadžić u Gracu koji je bio, a stvari je bilo cijelo vrijeme pokušaj smirivanja napetosti. Ali ne, ovdje imate historijski sporazum Bošnjaka i Srba. Gdje je bio problem? U toj ideologiji na kojoj je nastala Bosna i Hercegovina. Sjetimo se znakovlja i grba i zastave Bosne i Hercegovine. Znači, republike u bivšim Jugoslavijama su u pravilu imali svoje trobojnice. Znači, i Slovenija, Hrvatska, Crna Gora, Srbija, mislim i Makedonija. Bosna i Hercegovina, zastava Bosne i Hercegovine je bila crvena partijska zastava, gdje je u njenom gornjem lijevom vrhu, ja mislim, ili vanjskom, bila zastava Jugoslavije, plav, bijel, crven sa zvijezdom. Znači, Jugoslaviju malu. I sve ono, kad čitate Islamsku deklaraciju i sve dokumente i knjige koje je pisao Alija Izetbegović, vam je bilo jasno da on ide na način, uvjetno govoreći politikom, konstruktivnom politikom, dogovore, razgovora, ali držeći se iza toga narativa, mi ćemo za 30 ili 50 godina biti najbrojniji narod i politikom jedan čovjek, jedan glas ćemo mi odlučivati o svemu. Mi ćemo preglasati druge narode, mi ćemo preuzeti vlast i mi ćemo upravljati procesima. Znači, sve ono što mi i danas vidimo na teritoriji Bosne i Hercegovine. I upravo ta politika Jugoslavije, koja je bila Miloševićeva politika, je dovela do krvavog raspada, to je bio jedan od razloga krvavog raspada Jugoslavije, i ta politika i danas koja se očituje u Bosni i Hercegovini je štetna za njenu budućnost. Pogotovo u više nacionalnih društvima. Zašto je, i to je predsjednik Tuđman o tome jasno pisao u knjizi Velike ideje i mali narodi i govorio o budućnosti Europe, znači 65. 6. godine, rekao da se više etničke države
pogotovo ove koje su iza željezne zavise bili, uključujući i tadašnju Jugoslaviju, koje nisu riješile pitanje, nacionalno pitanje unutar sebe, koje su krenule u stvaranje, umjetno stvaranje nadnacije. Sve ono što vam danas politika SAD-a govori, zaustavljamo proces stvaranja nadnacije, umjetnog stvaranja, raspadaju i dijele po nacionalnim načelima i onda se tako umanjene teže ka integriranju u euroatlantske integracije. To imate, predsjednik Tuđman je to napisao 60. godina. Znači, predvidio je procese. Sada, ono što mi tražimo, upravo želimo spriječiti bilo kakav takav negativni proces, bar mi koji se bavimo ovakvim oblikom društvenih edukacijskih aktivnosti, a vidim da i političari na zapadu, nadam se da idu u tom pravcu, pokušati dovesti do toga da se političari u Bosni i Hercegovini sjednu za stol, opet se vrati i dogovore. Ja recimo tu imam nešto različito mišljenje od vas. Ja ne vjerujem da će se Republika Srpska odcijepiti i da će otići da će se spojiti u Republiku Srbiju, sa Republikom Srbijom. Znači, sada predsjednik Republike Srpske, on ima gotovo sve prerogative države u državi, ima svoju zastavu, ima svoje kakve takve oružane snage, policijske, ovakve, onakve, ima velika prava, nema svoju valutu, nema svoje mjesto u međunarodnim organizacijama, ali ima diplomatsku putovnicu i može putovati, može raditi, može predstavljati kolektivno predsjedništvo, a može predstavljati državu. Odvajanjem, teoretski, Republike Srpske i ulaskom i pridruživanjem u Republiku Srbiju, prvo ne bi bilo predsjednika Republike Srpske. Znači, prestala i potreba. Vjerojatno bi se podijelili u dva dijela i važnost gradonačelnika Banja Luke bi bila manja nego gradonačelnika Kraljeva. Jer to treba ići ne sa konja na magarca, nego sa konja na miša. Prema tome, ja nisam sklon tome da mislim da će se oni vidjeti. Isto kao što nisam bio sklon vjerovanju i ispostavilo se da smo u pravu da će Kosovo jednom kad postigne svoju samostalnost, neće se je odreći i neće se uključiti i stvoriti Veliku Albaniju. Dobro, sad pretpostavljam da će biti pokušaj, ali mislim da to neće uvijek uspjeti. Imate ideja, da se razumije, uvijek imate ideja, ali većinski se neće uspjeti. Ali ovako Bosna i Hercegovina dugoročno nije održiva. Ona to ne uzreka drži vodu dok majstori ne odu. Dakle, dok je taj pritisak međunarodne zajednice tamo prisutan, to će funkcionirati. Onog časa kad se to iz bilo kojeg razloga taj pritisak nestane, to će se... Ja ne vjerujem da to može opstati ovakvim antagonizmima. Gledajte, to vam isto kad ste na brodu. Znači, pametan skiper i onaj koji upravlja brodom. Bez obzira koji je vjetar, on zna iskoristiti vjetar i ići u pravcu u kojem želi. A ko je taj skiper u Bosni i Hercegovini? Energija koja se sada dobrim ili donedavno dobrim dijelom ubacivalo u Bosnu i Hercegovini i davalo u vjetar u jedra Bosne i Hercegovine, očito skiperi nisu znali koristiti energiju vjetra. Zato skipera treba promijeniti i natjerati da uistinu se organiziraju skiperi koji će sjest i reći, gledajte, ajmo mi u ovom pravcu. I ja uopće ne sumnjam u to, a to smo tu i pokazali, da je veliki broj stanovnika Bosne i Hercegovine želi u Europsku uniju. NATO je druga priča. Ali vjerujte mi, postoje jako puno pokazatelja da će u slučaju potrebe i u slučaju jednog konstruktivnih razgovora i dijaloga, ali opet daleko doći u javnosti, u roku od 2-3 godine bi čak i oni koji nisu sada za ulazak u NATO ušli u NATO savez. Odlučili da se ulazi u NATO. Odnosno da se podnese molba za članstvo u NATO savez. Jer to je politička stvarnost. Znate, političari, pogotovo koji žele duže vrijeme ostati na vlasti, bez nekih velikih ozbiljnih izazova, trebaju pomoći Europe i trebaju pomoć NATO savez. Pogledajte danas, pa ko je jamac stabilnosti i sigurnosti Bosne i Hercegovine i Kosova? Snage Europske unije i NATO saveza. Da. Dobro, ajmo sad još Ukrajina. Je li Ukrajina preuzela inicijativu u ratu koji se tamo već 5. godinu događa? A to ja govorim već 2 godine. Samo se me se proglašavalo da ne znam, da sam ovakav onak. Znači,
na određenim dijelovima bojišta sasvim sigurno Rusija i dalje ima određenu inicijativu. U tim nekim urbanim dijelovima, mislim kad govorimo o urbanim mjestima, to su ravnica sa hrpom betona i uništenih građevina. Znači, to je samo toponim. Međutim, trendovi su već duže vrijeme takvi, u politički, sigurnosni, gospodarski, društveni, financijski, socijalni, energetski, ne idu u korist Rusiji, a snažno idu u korist Ukrajine. Ukrajina snažno razvija svoje sposobnosti, Rusija pada. Rusija, znači, zahvaljujući udarima, ciljanim udarima na vojnu infrastrukturu, ne govorimo samo o energetskoj infrastrukturi, nego na vojnu proizvodnu infrastrukturu, sposobnosti Rusije za izgradnjom modernih borbenih zrakoplova i modernih tehnoloških sredstava su bitno smanjene. A s druge strane, razvojem situacije na Bliskom istoku, činjenicom da je Iran reagirao kako je reagirao, da su arapske države zatražile i dobile pomoć od Ukrajine u borbi protiv iranskih projektila i dronova, je opet smanjio politički, financijski, gospodarski i energetski manevar Rusije na međunarodnom polju. Jer pokazuje da su Rusija i Iran dvije strane iste kovanice. A takvi vam prijatelji, partneri, pogotovo susjedi ne trebaju i nitko ih ne želi. Prema tome, Rusija u svakom slučaju, recimo to ovako, postojeći politički vrh Rusije će se suočiti s ozbiljnim izazovima u sljedeću godinu dana. I još znatno ozbiljnijima nego što se sada suočava. Upravo kao posljedica jedne politike koja je dovela do agresije na Ukrajinu, neshvaćanja i ne želeći se suočiti sa njenim posljedicama u dugoročnom periodu i nepristajanja da nakon 3-4 mjeseca zamrznu stanje što su tada imali i zaustave rat. Međutim, a Ukrajina će rast. Ukrajina će jačati. I Ukrajina će jačati svoj međunarodni položaj. Kažete, izazovi u sljedećih godina dana će se intenzivirati, povećati na strani Rusije. O kakvim izazovima govorite i kakve opcije, recimo ako će Putin i dalje biti, kakve opcije on ima za rješenje tih izazova? Izazovi će biti na financijskom, energetskom, vojnom, sigurnosnom, političkom i prvenstveno unutarnje društvene stabilnosti i sigurnosti. Znači, u svim domenama će se on suočiti, jer neće moći više ispunjavati u tom smislu one sve preduvjete koje mora ispuniti. Recimo sada, pogledajte sad cijenu nafte. Pala je, bitno je pala. A nije pala samo cijena nafte, pao i dolar. Znači, nije sad cijena nafte Rusi. Ne prodaju cijenu nafte i plina po 70, na primjer. Njihova cijena koju prodaju po $50. To je otprilike ta krajnja razina isplativosti tog sustava za Rusiju prodavanje te cijene. Međutim, kad uračunate još pad vrijednosti dolara, činjenicu da oni imaju vrlo mali broj zemalja kojima mogu to prodavati i da ide naplata i u recimo tim drugim valutama kao što su rupi i huani, onda je cijena po kojoj Rusi prodaju svoje energentne znatno ispod razine njihove isplativosti. Nemaju ulaganja i nemaju mogućnost oporavka i popravka tehnologije, nemaju tu tehnologiju. Kinezije ne mogu nadomjestiti sa tom kvalitetom i sa tim sredstvima kojima bi trebalo Rusiji, a s druge strane Kina to ni ne želi. Jer Kina ne želi da se Rusija opet se vrati nazad, da bude njima hegemon, jer Kina ima te svoje interese gori prema Sibiru i prema Ketskom moru i prema Arktiku. A to može jedino doći do Arktika preko Rusije. Kako i na koji način, to je posebna druga priča. Prema tome, sasvim sigurno i kad neki analitičari koji se nalaze i u našem javnom prostoru i u europskom javnom prostoru počnu mijenjati ploču, uvjetno govoreći, i počinju shvaćati što se stvarno događa, ali to tumače kao eto, to je privremeno stanje. I kad počnu govoriti o tome da je Europa ta koja je zlonamjerna, koja je licemjerna, jer kao eto,
Europa govori da neće kupovati plina, ipak kupuju plin u ogromnim količinama, ipak brane Ukrajinu, a opet financiraju i taj rat. Neistina. Znači, postoje 2 države u Europskoj uniji koji su dobile pravo izuzeća i iznosi koje Europa kupuje nisu ni blizu takvi kakvi su bili. Prema tome, ali to sve ide u pravcu toga da Europa, odnosno stanovnici Europe, promijene svoje mišljenje, da krenu u relativizaciju toga ko je agresor i da krenu onom politikom, jako se dobro vjerojatno sjećate, tko nas bre zavadi, pa kao krivi su. Nije kriv Milošević što je napao Hrvatsku, neko eto Tuđman je kriv zato jer se branio. I to vam ide sada u tom pravcu, kao eto, u redu je Putin je kriv, ali kriv je Zelenski i se branio. I onda imate brigu, znate, mi smo zato da se zaustavi rat, zato da ne ginu Ukrajinci. Ali Ukrajinci ginu, nažalost, u svojoj državi ili brane svoju državu. Ukrajinci ne ginu na teritoriju Moskve, Sankt Petersburga, Vladivostoka ili Dona ili Rostova ili negdje, znate. Tako da, i tu je taj problem gdje se mi suočavamo sa brojnim neistinama u javnom prostoru i pokušajima oblikovanja. Đuro Tišanović, glumac, je jednom prilikom u onim večernjim školama rekao, kao svi ratovi bi prestali kad bi se napadnuti prestali braniti. Istina. Ali dobro, koje su opcije Putinu u takvom slijedu događaja? Najbolja mu je opcija da stane, jer on je taj koji može zaustaviti rat. Ali ako stane, što će od njega ostati? To je problem, ali mora stati. Staće na ovaj ili onaj način, će stati. A šta će mu njegovi reći? Pa zašto smo mi tu ginuli 5 godina? I onda je pitanje koliko će njih, tih drugih, izleti kroz prozor. Gledajte, mislim, zna se kako u povijesti završavaju države i kako oni koji su vodili ratove, koji ne ispune te ratove i ratne ciljeve i koji na kraju ipak ostanu poraženi. Znate, imate sad neki govore da, ali ipak Rusija kontrolira skoro 20% Ukrajine. Je, ali sve manje i manje i sve manje učinkovito. Znači, sada kad pogledate već Ukrajina kako u strateškom smislu zaokružuje određene cjeline, onemogućava projiciranje i ispunjavanje ruskih interesa na cijelom teritoriju Ukrajine. Hoće li Rusi dobiti još po neku bitku u Ukrajini? Hoće. Hoće li izgubiti rat? Hoće. Ali to je ono što ja od prvog dana govorim. Znači, Rusija ne smije pobijediti u ovom ratu. Ne sada zbog Ukrajine, nego zbog načela. Jer ako se priznaju ruska osvajanja silom, pada i povelja iz Helsinkija o ruskoj sigurnosti i suradnji. To znači da će svatko onaj, pogotovo na teritoriju Europe, a onda i u Africi i drugim državama, ko se osjeti jačim, moćnijim, snažnijim, reći, gledajte, meni treba taj komad zemlje, ja ću to uzeti, uzet ću ga silom. Neću ga uzeti pregovorima, neću. Prema tome, Rusija će u svakom slučaju, ona je već izgubila rat u strateškom smislu. I to na razini velike strategije. NATO se proširio. Ne zato što je tražio, nego zato što su Švedska i Finska zaustavile, prekinule svoju neutralnost i ušle u NATO savez. Jako veliki broj drugih država želi ući i povezati se s NATO savezom. Znate, vašim gledateljima i slušateljima vrlo vjerojatno manje poznato, NATO je regionalni savez. U NATO ne može ući nitko ko nije sada na teritoriju Europe, na fizičkom teritoriju Europe. Povelja, članak 5 povelja NATO saveza ne vrijedi za prekomorske teritorije. Znači, Europa ima svoje teritorije na drugim kontinentima, to ne vrijedi. Ali vrijede partnerstva i savezništva. Jer imate Istanbulsku inicijativu, mediteranski dijalog, sada se stvara slična situacija na Bliskom istoku i na Indo-Pacifiku. Biće zanimljivo vidjeti kako će Indo-Pacifičke države, kad dođu na samitu u Turskoj, kakve će oni svoje stavove iznijeti i što će tražiti od NATO saveza kako se povezati. Prema tome, Rusija je već izgubila rat. Od regionalne sile postaje lokalna sila. Kina je ušla u meki trbuh, preuzela je kontrolu, nadzor i upravljanje nad procesima novih 6 država. Stanu Uzbekistan, Kirgistan, Tadžikistan, Turkmenistan, Kazahstan. Ne znam, danas da nisam koji preskočio. Rusija i Iran je odmaknut i odmaknit će se od nje. Venezuela je propala je Kuba, propale su još neke afričke države.
financijska, energetska sposobnost Rusije je sve manje i manja, politička je ona sve manje bitna, koliko god oni govori da hoće. Prema tome, Ukrajina već sada na strateškoj razini pobijedila. I vrlo vjerojatno će doći do toga da će se onog trenutka kad Ukrajinci budu mogli izvoditi operacije kao što su ih izvodili u listopadu 22. kad su oslobodili par tisuća kvadratnih kilometara svog prostora u 2 blic napada, Zalužni je pogriješio sa onim napadima koje je imao prije godinu i pol dana, ali ja uopće ne sumnjam da Ukrajinci će moći stvoriti preduvjete ponovo da pokrenu takve operacije i u takvom slučaju će Rusija sasvim sigurno tražiti postizanje određenog sporazuma. Ja i dalje ne vjerujem da će Rusija potegnuti uporabu nuklearnog oružja. Bez obzira pa to sam i mislio da ćete pitati, vjerojatno je to išlo u tom pravcu. Znači, kad pogledate teritoriju Ukrajine, gdje će ga baciti? Gdje će baciti nuklearno? I što će se dogoditi? Koje su posljedice bacanja? Što bi se dogodilo? Šta može Ukrajina nakon toga? Ajmo ovako. Znači, nije bitna Ukrajina, više tu nije bitna. Znači, razmišljanje o korištenju nuklearne bombe nije problem Ukrajine, nego Kine i NATO saveza. To je, znači, Ukrajina je tu manje bitna. Ni Kina, ni NATO savez neće dozvoliti Rusiji da pokrene procese aktiviranja i pokretanja nuklearnog napada na Ukrajinu. Kako ih može spriječiti? Jednostavno. Imaju sredstva za rušenje. I znate, Kina je država koja je zacrtala u svojim strategijskim dokumentima da će do 2049. biti najjača, najmoćnija, najsposobnija. Mislite da sad Putin stavi, onaj kinžal nuklearnu glavu i usmjeri to treba 10 minuta da dođe do Kijeva da bi iz Kine to ili ne znam iz Amerike oborili. 10 minuta od trenutka dok se ispali. Da. Znate vi koliko je 10 minuta dok se ispali? Koliko traju predradnje? Jer vi mislite da su ruski nuklearni potencijali da su tek tako ostavljeni da se ne naziru 24/7. Znači, Rusima je i Rusiji, ruskom vodstvu je što izravno, što posredno više puta od prvog dana rata. Ne samo sa zapada, nego iz Kine rečeno, nemojte niti pomišljati na to. A što bi se dogodilo? Evo, recimo da ispale 5, ovi 4 obore i jedna padne na Kijev. Recimo. I što bi se dogodilo? Prvo, pokušalo bi se i Kina i sve države koje se nalaze unutra, pokušali bi srušiti sve te nuklearke. Znači, NATO savez bi se digao, aktivirao u tom trenutku. Ok, ali jedna padne na Kijev. Ne? Tako je. Druga stvar, nametnula bi se zona zabrane leta iznad cijele Ukrajine. NATO bi je na silu nametnuo i više nijedan zrakoplov ruski ne bi bio siguran iznad teritorija Ukrajine. Sve bi ih srušili. Sva bi ruska mornarica koja bi se nalazila na teritoriju Crnog mora, koja bi se izmakla iz ruskih luka, bila potopljena. Uslijedio bi masovni digitalni napad na rusku kritičnu infrastrukturu gdje bi se blokirali svi procesi. Ali ne bi se fizički napalo Rusiju. Znači, ne bi došlo od toga. Ali bi se uništile sposobnosti Rusiju za izvođenje bilo kakvog napadnih djelovanja i sve ruske snage u Ukrajini bi bile predmet snažnih napadnih djelovanja i izloženo uništenju. Jer znate ko je jamac, ključni jamac Ukrajini, usudio bi se reći ključni, ili recimo vrlo bitan, vrlo važan, jamac Ukrajini da neće biti nuklearnog napada na nju? Pa onaj sporazum, ili na Kina. To mislite? Postoji sporazum sa Kinom. Postoji sporazum sa Kinom. S druge strane, vjetrovi koji pušu u različitim dijelovima Ukrajine bi radioaktivni oblak vrlo brzo odveli u ovom slučaju na Bjelorusiju, a s druge strane, ako bi palo doli negdje na jug, bacili na jug, otišlo bi na Rostov na Donu, otišlo bi na Krim, otišlo bi na ruski dio. Prema tome, znate, baciti nuklearnu bombu nije to tek tako lako, niti to jednostavno. Imamo drugo, što vi mislite, bili onda Ukrajina reagirala? Ukrajina nema nuklearnu bombu. Ali Ukrajina ima mogućnost proizvodnje prljavih bomba. Vi vidite i sami da Ukrajinci mogu gađati Rusiju gdje god žele. Tako da to su sasvim sigurno u Moskvi svjesni toga. A imate još jednu drugu stvar i mislim da je to više i za psihologe. Jesu li osobe kojima je materijalizam pokretačka ideja u životu spremne
riskirati svoj život, život svoje djece, svojih unuka, činjenicu da žive okruženi u palačama sa brojnom poslugom, sa zlatom, da misle da mogu raditi što god hoće. Pogledajte recimo kako živi ta zlatna mladež. Jesu li oni spremni zbog aktivnosti koja će neminovno dovesti do njihovog uništenja, riskirati živote svoje obitelji? Ja mislim da nisu. Da. Ali dobro, evo, recimo scenarij. Marko, onaj ko želi imati zlatne slavine, želi uživati u njima. Znate, neće taj... Krene da nastavi ovaj trend inicijative ukrajinske, evo tu vidim svašta su proizveli. Još nastave s tim rafinerijama, nestašice, pa onda počinje nezadovoljstvo u Ukrajini, pa i nezadovoljstvo vojnog vrha i veliki pritisak na Putina i on u jednom trenutku zaista se nađe u situaciji da mu počne odbrojavanje, ne? Je li on tada u situaciji kad nema više šta izgubiti, očajnički posljednji potez bi mu možda bilo tako nešto? Ne? Evo, ispričavam se što sam uzeo mobitel, ali ću samo iskoristiti jedan podatak. Recimo, prekjučer je bio izuzetno snažan ruski napad na Ukrajinu. Raketnim sustavima i raketama. Znači, ukrajinska protuzračna obrana, uključujući protuzrakoplovstvo i različite druge stvari, ciljeve, ove sposobnosti, detektirali su 570 različitih vrsta dronova i raketa i projektila kojima je Rusija napala Ukrajinu. Od njih 524 su srušene. Ukrajinska obrana. Srušili su 4 Iskandera, srušili su 32 kinžala, srušili su 8 kalibara, srušili su 4 navođenje rakete KH-59 i 476 dronova. Znači, od 570 srušili su i 524. Ne samo dronove, nego i rakete. Jer mislite da bi Ukrajina tek tako lako se poklonila i da Rusi mogu tako raditi što žele? Ne mogu. Da. Znači, a to je ono gdje mi trebamo od Ukrajine. Ukrajina je trebala našu pomoć u početku. Ukrajina treba i danas našu pomoć. Ali Ukrajina je postala izvoznik sigurnosti i stabilnosti. Ali tu neki u Hrvatskoj ne dozvoljavaju da mi surađujemo sa Ukrajinom. To je druga priča. Ne? To je ono o čemu ne možete pričati. Ne, gledajte. Znači, nije da Ukrajina ne može, Hrvatska ne može surađivati, nego određeni dijelovi na određeni način. Znači, tu treba, a tako da, znate, treba tu cijelu informaciju da. Onda se vratimo samo na vaše pitanje. Hoće li Ukrajina, znači, sva ona situacija, idealno bi bilo, ali to sad teško očekivati sa vjerojatno sadašnjom administracijom u Moskvi, da se vratimo na početne postavke prije druge ruske agresije na Ukrajinu. To bi bilo idealna situacija i idemo razgovarati. Makar možemo mi sada razgovarati, mislim, ali ne na način kako je to sadašnji ruski vrh želi. Sada dajte vi oslobodite ostali dio Hersona, maknite se iz njega i Donjecka i Luhanska, pa ćemo mi to sada proglasiti ruskim teritorijem. To je priča završena. I to ruski vrh zna. Dobro, sad ako Ukrajina ima, evo, baš sam gledao sad šta su sve proizveli zadnjih godinu dana, onaj Flamingo FP5, 3000 km, FP9, to su neke Ja mislim da sam bio kod vas prije nekih godina dana, rekao sam da su već tada imali, samo njegova radna verzija bila E300 Enterprise, 3000 km domet. I danas to ima. Čak evo, u stanju su Patriot sustav proizvoditi, ne traže licencu od Amerikanaca. Ne Patriot, nego slično sustav. Onaj PAC 3, 2, jel? Nešto PAC 2, slično. to je otprilike to, ne? Gledajte, Ukrajina je država koja nema ratnu mornaricu, ali pobjedili su i smlavili rusku-crnomorsku flotu. Razvojem, inovativnošću, istraživanjem, razvojem, domišljatošću, željom, sposobnosti. Kako to da sad kad su se uspjeli toliko dobro naoružati, ne gađaju Kremlj, recimo? Po Moskvi, malo da zatrese Moskva, to bi bitno utjecalo na moral onda. Pa nije, pa vidite vi da oni djeluju napadno prema Moskvi. Pa da, ali sve to nešto predgrađe, rubno i tako. Pa dobro, sad imate tu jedan problem. Kad vam prednost postane nedostatak, kad vam prednost postane slabost. Rusija je ogromna država.
ali su njihove sposobnosti u smislu zaštite protuzrakoplovnih sustava i sposobnosti borbe, detekcije, otkrivanja i neutraliziranja protivničkih sustava koji lete zrakom, prvenstveno ukrajinskih, bitno smanjene. Znači, oni moraju zbog unutarnje političke i društvene stabilnosti i sigurnosti štititi Moskvu što je moguće više i Sankt Petersburg i ključne gradove. Ali vam to onda ostavlja sve vaše druge kapacitete, obrambene, sigurnosne, političke, gospodarske, energetske, slabo ili nebranjenim uopće. I zato Ukrajinci sada, znate to se kaže u Dalmaciji, baci ješku, baci mamac. Bace mamac na Moskvu i moraju Rusi braniti te dijelove, a onda oni polako uništavaju druge kapacitete. Znate, uništiti rafineriju koja proizvodi 2%, pa 2% ovdje, pa 2%, znate, zrno po zrno pogača, kamen po kamen palač. Uništimo ovdje zrakoplove, ovdje lovce bombardere, ovdje uništimo, tvornicu za proizvodnju dronova, ovdje ćemo uništiti tvornicu za proizvodnju kabela, ovdje ćemo uništiti. Vi sustavno degradirate sposobnosti ruskog vojnog stroja za proizvodnju i za razvoj. Smanjujete količinu, usporavate vrijeme proizvodnje i bitno smanjujete kvalitetu tih sustava. Znači, djelujete na sve te razine kako bi smanjili. A s druge strane, vi razvijate puno bolje, puno kvalitetnije. Iran je morao stati sa svojom suradnjom sa Rusijom zbog svojih problema. Države stanovi, postoji još i neka suradnja sa Rusijom, gospodarska i s obzirom kad su krenule sankcije prema Rusiji, proizvodnja, odnosno trgovina pojedine države iz Europe sa nekim stanovima skočila u nebo, zato jer one služe samo kao paravan za trgovinu s Rusima. Međutim, činjenica je, ta veličina Rusije je njen problem. A Rusija ne može sve skoncentrirati i ne može sve braniti. Zato Ukrajinci mogu, kod crkvene miš odrežu ovdje, otkida ovdje, ali Ukrajinci vam, što mislite koliko je ta razina, jedno pitanje ja vama, što mislite koliko dronova na dnevnoj razini troše Ukrajinci? Evo, 5.000 recimo. 20.000 milijuna. 20. Jer oni sada idu na proizvodnju... Pa gdje to ispali? 20.000 dnevno. Ali to su svi oni mali, veliki, zračni, kopneni, pomorski. Znači, fronta vam je dugačka negdje oko 1100 km. Znači, nije to ravna crta, nego imate različite dijelove. Drugo, nije front, nego zona smrti. S obzirom na količinu dronova koji se kreću tim prostorom, koji neprestano nadziru cijelu bojišnicu, nemate sada, kao što je bilo kod nas u ratu, imate vod, pa imate satniju, pa brigadu, pa ono. Znate, imate točkasto posložene ljude koji se nalaze u tom području plus minus 25 km. Prostor tih duljina od 25 km vam je određena duljinom optičkog kabela koji koristi dron, koji vi upravljate, a koristite optički kabel zato da vas protivnik ne može rušiti njega elektronskim ili nekim drugim sredstvima. I, znači, pomnožite 1100 km sa 50 km u duljini i 50 km u širini. Dobijete površinu nekih 55.000 kvadratnih kilometara. Površina kopna Republike Hrvatske 56.000 kvadratnih kilometara. Zato, kad govorimo o zoni smrti, ona odgovara kopnenoj površini Republike Hrvatske. Tako da čisto gledatelji shvate koje su to dimenzije, koji su to prostori. Možete li vi sigurno poslati 50.000 ljudi u određeni prostor? Ne možete. Ukrajinci i dalje drže visoku razinu mobilizacijskog praga. Mislim da je 25 godina. Znači, kod njih studenti ne idu u rat. Dragovoljci mogu, studenti ne idu u rat. Jer je jedna od njihovih strateških ciljeva je da se spriječi depopulacija i pad broja stanovnika. Možda će neko reći, da, ali mi ćemo ići u rat. Ne, mi nećemo ići u rat. Nećemo mi ići u rat. Niti Ukrajinci traže da bilo tko, bilo koja država dođe i ratuje s njima protiv Rusa. Razgovarajući s njima, jer ja ih znam jako puno, jako dugo vremena, njihovo je pomozite nam
da mi izgradimo vlastite snage i da održimo razinu te sposobnosti. I sada je trend tih razvoja sposobnosti takav da teško ima nazad. Jel Ukrajinci imaju problem sa ljudstvom? Imaju. Oni se trebaju vratiti na stanje kakve su imali krajem 22. kad se u prosincu 22. i početkom 23. kad su imali skoro 3 milijuna ljudi pod oružjem. Jer je tad bio zamah. Bila ideja. Sad se ponovo pokušava vratiti određeni dio te motivacije dragovoljcima i ljudima koji da uđu i da prođu određeni proces obuke, da ponovo jačaju vlastite snage. S druge strane, od travnja prošle godine Ukrajinci su proveli reorganizaciju svojih oružanih snaga. Digli su se na razinu korpusa. Znači 25-27 tisuća boraca koje grade priču, ali ih ne grade na način samo za obrambene, nego i za napadne postrojbe. I ono što recimo i mi na Sveučilištu obrane i sigurnosti učimo naše kadete i naše studente i kad djelujemo u javnosti, i to se zaboravlja. Znači, mi smo se u Republici Hrvatskoj obranili 90. razvojem prvenstveno obrambenih sposobnosti. Mi smo okupirana područja Republike Hrvatske oslobodili razvojem napadnih sposobnosti i sredstava. Znate, osposobili smo snage da mogu napast kako bi oslobodili. I tu trebate imati jednu dovoljnu mjeru podjele i organizacije kako obrambenih, tako i napadnih snaga. Jer nijedan vas protivnik neće se ustručavati napada na vas ukoliko vi imate samo obrambene snage. Ne možete s obrambenim snagama napadati. Drugačiji način organiziranja, djelovanja, drugačija misao. Znate, vojnik u napadu i vojnik u obradu, to su dvije bitno različite stvari. To znaju samo oni koji su bili u ratu, koji su bili u vojsci. I tu je ta bitna razlika gdje se gradi se te procese. Hoće li doći, kad, na kojem mjestu i u kojoj mjeri ponovo do pokušaja ofenzive Ukrajine za oslobađanje teritorija, mislim da nije neizgledno i nije neizvedivo. Da. Dobro, ta zona smrti je taj domet dronova, to s jedne strane Rusi pokriva jedan dio, s druge strane Ukrajina. Ne sad da bi bilo tko pokuša, recimo neki vod ili neki tenkovi da uđu u taj prostor, će biti brzo likvidirane. Ne? Kako se onda zapravo može ratovati? Šta? Najprije treba to dronovi između sebe obračunati, pa kad jedna strana ostane bez tog zračnog nadzora, onda tek ide pješadija, teška artiljerija. Znači nema nemoguće misije. I kogod danas govori da, ne znam, tenkovi nisu više sredstvo koje će biti odmah uništeno, da topništvo ovako, onako. Znači, sve ima svoje mjesto, svoju ulogu i svoju važnost u racionalnom i pametnom korištenju sredstava, u njihovom integriranju u bojišnici. Promijenio se redoslijed određenih aktivnosti, promijenio se intenzitet novih tehnologija i uporaba kako se nešto radi i u kojem pravcu se radi. Prema tome, nema nemoguće misije. Ali ljudi koji se bave analizama izučavanja modernih sukoba i ratova, procjenom i planiranje kako će u kojem pravcu oni ići, trebaju te stvari znati. Znači, mi svjedočimo činjenici da će upotreba tehnologije biti na sve višoj i višoj razini, sve zahtjevnija, s ciljem za integraciju unutar određenih sposobnosti, ali bez ljudi ništa. Mi danas, već više od godinu dana, svjedočimo činjenici da su zakoni robotike od Isaka Asimova prošlost, koji je rekao da umjetna inteligencija, odnosno robot, kako ga on tada nazivao, ne smije napast čovjeka ni pod kojim razlogom, niti mu smije nauditi. I danas je to prošlost, jer su autonomni, da smo došli do te razine autonomije sustava, da se sredstva se pokrenu i sami biraju cilj, sami biraju metu, sami biraju način i vrijeme izvršenja udara s ciljem eliminacije protivnika. Tako da je to nešto što otvara brojna pitanja etike i humanosti, međutim, rat je. U ratu istina gubi svoj smisao i ono što znate što se kaže u ljubavi, u ratu je sve dozvoljeno, što kažu makijavelisti, ali
Ali to su ozbiljna pitanja kojima se i mi kao NATO savez suočavamo, jer pravila našeg ponašanja unutar NATO saveza i norme ponašanja su bitno drugačija nego kod nekih drugih vojski i organizacija. Ukrajina je razvila već te dronove koji pomoću umjetne inteligencije sami određuju ciljeve. Već godinu dana. Da. Ali ne samo zračne, nego i kopnene. Znate, taj rat vam je i taj zona smrti vam je bitno promijenila način na koji se planiraju i borbena djelovanja na taktičko-operativnoj i strateškoj razini i način na koji pristupate izvlačenju ranjenika. Znate, jer mi smo imali, zahvaljujući našim doktorima i organizaciji zdravstvene sanitete u ratu, mislim da je razina preživljavanja naših ranjenika u Domovinskom ratu bila među najvišima u povijesti ratovanja. Mislim da je bilo 99,9% tako nešto. Jer su naši doktori bili s nama. Bili su. U roku od sat vremena vi ste već mogli biti operirani u slučaju neke teže ozljede. Danas imate jedan drugi problem. Ako je neko uvjetno govoreći ranjen u dubini od 12 km u tom prostoru. Kako ga izvući? Tako je. Ali, Ukrajinci su i tu smislili rješenje i zato kažem. Kako? Autonomni sustavi, roboti. Koji dođu po ranjenika i sami ga dignu. I pomognu mu, daju mu sredstva za prvu pomoć ukoliko nema ili može. Da, naravno. I znači sa takvom jednom naprednom vojskom dođe netko tu u Hrvatskoj i kaže ne možete surađivati s njima. Ne? Gledajte, kako to razumijete? Nije rečeno, koliko ja sada mislim, ne možete surađivati. Znači, surađuje se. Da, rečeno je zabranjujem suradnju. Ne? Koliko se ja sjećam, rečeno je neće se ići tamo i tamo, odnosno neće se ići u Ukrajinu. Prema tome, radi se i surađuje. Pa evo, i gledajte, znači, trebamo biti iskreni. Jesu li preksinoć sletio zrakoplov sa ranjenicima, pripadnicima ukrajinskih oružanih snaga u Hrvatskoj? Je. Jer Hrvatska donira... Mislite da i neki zrakoplov odlazi u Ukrajinu iz Hrvatske, koji odvede neke ljude tamo, koji dođu proučavati, podučavati? Nije to igra. To je rat. Ne možete vi tek tako... Onda kakva suradnja ako ne odu naši tamo časnici da vide... Zašto bi ima tamo otišli? A kako će zašto bi morati? Pa ne mora se surađivati samo zato da se ide u Ukrajinu. Možete na 100 drugih mjesta. Znači, da vidite kako to funkcionira. Kako se postavlja zona obrane napada. Ne? Unutar NATO od 2014. postoji tijelo koje se zove NATO Ukrajina dijalog. Tako, zaboravio sam točno. I postoji partnerski odnosi, postoji određena suradnja gdje su se ukrajinske oružane snage pripremale za pristup ne samo NATO savezu i Europskoj uniji, nego kako se organizira, kako se ustrojiti, kako sa istočne tehnologije preći na zapadnu tehnologiju. Ono što je recimo jako malo ljudi shvaća i sagledava kao činjenicu prva 2-3 mjeseca rata, pogotovo u situaciji kad su se Ukrajinci obranili, kad su krenuli napadna djelovanja i kad su Rusi nepripremljeni, bježali i ostavljali su jako puno ruske tehnologije, moderne i nove. To je bio takav besplatan transfer ruske nove tehnologije na zapad, da je to bilo neviđeno. Što, na primjer? Sve. Od tenkova, topova, kriptosustava, sustava za elektronsko ratovanje, za elektronsku obranu. Samo pogledajte kakva sredstva su oni ostavljali. Dobro, i kako do Hrvatske dođu te informacije koje se u Ukrajinici, znači, ukrajinskoj vojsci stekla? Rekao sam vam, u NATO savezu... Znači, preko tog tijela, jel? Gledajte, u NATO savezu postoji tijelo koje se zove NATO Ukrajina partnerstvo za dijalog. Znači, i taj prostor, unutar još pojedinih segmenata NATO organizacije za znanost i tehnologiju, NATO partnerstva, postoje forumi gdje se, a to vam je javno dostupno, znači to nije tajna, ja ne otkrivam neku tajnu, nego imate javno na stranicama NATO saveza da postoje ta tijela gdje se razmjenjuju iskustva, razmjenjuju se podaci, informacije, stvaraju se nova znanja. Znači, taj neko koji je zabranio Hrvatskoj vojsci da surađuje sa izraelskom vojskom nije zabranio da Hrvatska vojska surađuje preko tog tijela sa ukrajinskom vojskom. Znači, opet ne razgovaramo, ne komentiram zabrane. Znači, ne postoji zabrana suradnje unutar institucija NATO saveza Europske unije, ali postoji zabrana slanja pripadnika hrvatskih oružanih snaga u Ukrajinu.
A da se na neki tečaj, da se malo poduče. A zašto? A ne morate ići u Ne Ukrajinu. morate ići. Pa mislim, pa živimo danas u modernom svijetu. Da. Recimo, sad ćemo, mi ćemo, kao sveučilište obrane i sigurnosti, mi ćemo za 2 dana potpisati sporazum o suradnji sa najvećim sveučilištem u Ukrajini. Potpisat ćemo ga digitalnim putem online. I objavit ćemo to na našim web Koliko stranicama. Ukrajinci cijene Hrvatsku kao narod koji je tu nešto pomogao njima, ima neko iskustvo u ratu? Kakav je odnos Ukrajinaca prema Hrvatsku? Mislim da je dovoljno čuti ono što govori veleposlanik Kirilić i vojni izaslanik Malik. Što kaže? Na što mislite? Pa puni su riječi hvale za suradnju. Puni su riječi hvale za suradnju. I mislim da A možda to govori svakoj državi isto. Pa dobro, možda. A ne vjerujem da u svakoj govori. Mislim da u Mađarskoj nisu govorili, u Slovačkoj, Austriji nisu govorili tako. Pogledajte koliki je broj ljudi iz političkog i javnog života dobio, mislim, priznanja i odličja iz Ukrajine. To vam sasvim dovoljno govori. Tko je pobjedio u ratu između SAD-a i Irana? Prvo, mislim da treba reći da ja bih volio da je rat završio. Ali nije nemoguće, s obzirom na tenzije koje se događaju, da se u određenom trenutku nastave određeni sukobi kinetičke naravi. Mislim da je važnije pogledat, kako bi se onda mogla donijeti pravilnija procjena, kako će se razviti procesi unutarnjih podjela u Iranu. Znači, ima jako puno njih koji danas govore i koji govore zadnje vrijeme da je Amerika progriješila sa napadom na Iran jer je kao dovela na vlast Islamsku revolucionarnu gardu. Znači, to je netočno. Da recimo iskoristim taj izraz. Znači, Islamska revolucionarna garda je i prije bila na vlasti. Ona je sad samo jasno vidljiva. Jednostavno nema posrednika između nje i one javne slike koji je u obliku, u liku Ajatolaha, jer mi još uvijek ne znamo je li Mužtaba Hamenej živ. Znate, ne znamo. Jer i činjenica da nema nikakvih informacija o njemu, da se ne javlja bar glasom, pokazuje da ni Iranci nisu sigurni u to što će se dogoditi. S druge strane, u Iranu uklonjen je taj prvi ešalon koji je bio radikaliziran i dobar dio drugog ešalona. Već ovi sada koji su došli, vidi se da su oni spremni na razgovore. Način na koji su oni komunicirali u Pakistanu, u Dohi, u Švicarskoj i kakve poruke su slali, što im se događalo kad su se vraćali u Iran i kakve su poruke slali i kako se šalje Islamska revolucionarna garda, pokazuje da postoji jedna duboka strukturalna podjela oko pogleda na budućnost Irana u dogledno vrijeme. Islamska revolucionarna garda i dalje vrlo vjerojatno je mišljenja da može što god želi, osokoljena činjenicom da se predsjednik Trump povukao iz izravnog oružanog sukoba zbog različitih razloga. Prvenstveno vođenje činjenicom da se u Americi održava svjetsko prvenstvo u nogometu i želi nastaviti rat, međutim, izraelske zrakoplove i dalje lete, ali ne djeluju iznad Irana. Iranci ih ne mogu ništa. Amerikanci su, predsjednik Trump je bio u Kini i vrlo vjerojatno je za popuse određene neke druge stvari dobio jamstva da se Kina neće uplitati unutra, a i Kina neće dozvoliti Iranu da nametne kontrolu Hormuškog tjesnaca i da naplaćuje taj prolaz. S druge strane, Iranci s kojima su Amerikanci i Pakistanci pregovarali svjesni su svojih slabosti i svojih ranjivosti i svjesni su moći koji dalje može provocirati ne samo Izrael, nego i Sjedinjene Američke Države, a i arapske države, jer videju podjele u arapskom svijetu, osim kod Turske, koja nije arapska država, ali je dio izuzetno bitna država u tom islamskom svijetu, da bi i arapske države su razvile svoje napadne sposobnosti da bi im one mogli odgovoriti. Katar je 2 puta odgovorio napadom na Iran kad je bio napadnut, Emirati 3 puta, prema tome nije nemoguće da u nekoj doglednoj budućnosti, ako ponovo dođe do intenziviranja rata, da ta koalicija američka sad bude znatno šira. Prema tome, u strateškom smislu ne treba govoriti da su Amerikanci, iako je to
Trump govorio par puta, nije bila želja za promjenom režima, nego za promjenom načina vladanja, promjenom upravljanja i pokušajem stabilizacije cijelog tog područja. Drugo, nije samo Netanjahu i Izrael su bili ti koji su zainteresirani da to dođe do takve promjene načina upravljanja Iranom, nego i arapske države, pogotovo Saudijska Arabija. Jer oni su svjesni da vrijeme energenata i plina i nafte polako prolazi. Žele ulagati u obnovljive izvore energije, žele ulagati u financije, žele ulagati u turizam, žele ulagati u svoj imidž, u svoje jačanje svojih sposobnosti, grade velike futurističke gradove, grade velike futurističke objekte i imaju planove. Od toga ništa nema bez stranih investicija, a održivosti toga nema bez mira, stabilnosti i sigurnosti. A ako imate ovakav iranski režim koji je u stanju, koji javno govori da želi uništiti državu Izrael i potjerati i pobiti sve Izraelce, i u trenutku napada Izraela i Amerike na Iran pošalje 2200 raketa i dronova na Izrael, a 2800 na Ujedinjene Arapske Emirate, 2300 na Saudijsku Arabiju, 2100 na Katar, znači više njih napada nego i Izrael. Onda znate da tu nema gospodarske budućnosti. A može li Amerika pobijediti Iran u ovom ratu? Ima li dovoljno snage za to? Prvo trebamo reći što znači definirati pobjedu. Znači, pobjeda... Da ovi kapituliraju, da kaže, evo, vi recite, vi sad diktirajte uvjete. Ja ne bih govorio o kapitulaciji. Znate, jer to nije rat kao što je nekad bio... Znate, gledamo te mirovne pregovore i sad svaka strana drugačije tumači oko čega su se dogovorili. I onda tu vidite da zapravo je stvar neriješena. Naravno, ali imate jednu drugu stvar. Iranci to govore, ono što žele da njihovo stanovništvo čuje, da spriječe unutarnje nesigurnost i nestabilnost, jer oni žele pokazati se da su pobjednici. Jer Zapad, znači mi ovdje danas možemo slušati i Irance, i Amerikance, i Izraelce, i Kineze, i Ruse, mi možemo sve, imamo pristup tim informacijama. Iranci nemaju. Tako da treba to uzeti u obzir. Iranci slušaju i imaju pristup, jer imaju i dalje ograničen internet. 97-98% je pad prometa već od 27. veljače i 28. Oni čuju i vide ono što iranski režim, pogotovo IRGC, želi da oni čuju i da vide. Prema tome, mislim da kad govorimo o pobjedi, trebamo govoriti o pobjedi u nekoliko različitih domena i pobjeda će se očitovati, a već se očituje u tome, da postoje podjele u iranskom društvu ne na razini etničkom. Jer kad pogledate recimo oni sukobi koji su bili zadnjih par godina i pobune u Iranu, bile su na etničkoj razini, zadnje su bili na gospodarskoj, ali ovdje sad vidimo podjele i u establishmentu. Prema tome, pitanje je samo koliko dugo će izdržati ova situacija da će suprotstavljene strane neće doći u izravan sukob. Oni koji žele, ne govorimo o demokratizaciji Irana, nego koji žele deradikalizirati način upravljanja Iranom, ali i dalje zadržati unosne lukrativne poslove trgovanja plina i nafte sa Kinom, pozicioniranja vlastitih utjecaja i kontrole određenih procesa. Do onih koji to žele zadržati u ideološkom smislu. Ali ima jedan tu ozbiljan dugoročni problem pred kojim se nalaze Iranci i to ova ekipa, recimo dio ljudi koji pregovara je svjestan toga. Znači, nijedna arapska država zaljeva si više ne želi dozvesti u situaciju da dođe u situaciju Iran zatvori Hormuz i onda oni pate i pate cijeli svijet. Znači, Emirati imaju plinovod i naftovod koji ide zapad-istok. Ima negdje oko, mislim da je kapacitet oko 3 milijuna barela dnevno. Oni ga žele poduplati. Na takav način oni izbjegavaju Hormuški tjesnac. Saudijska Arabija isto tako ima plinovod i naftovod koji, mislim da je 7,5 milijuna barela nafte dnevno, koji ide iz pravca sjevera, Saudijska Arabija izlazi na Crveno more. Znači, mimo ulazi Hormuz. Sada, otprilike... A opet tamo su ovi Huti... Ne, ovo ide skroz gori na sjever, gori prema Suezu.
Aha, znači Znači, onda Huti su daleko. na Mediteranu. Da. Je li Hutisti mogu napast? Mogu. Ali postoji način na koji vi možete štititi taj naftovod i taj plinovod. Tako da, recimo, Hormuški tjesnacem prolazi dodatnih 20 milijuna barela. Znači, 2/3 prolazi Hormuškim tjesnacom, a 1/3 je već riješena. Ono što se radi već sada i ubrzano na tome, postojali su planovi ranije, a tek sada su ponovo intenzivirani, kako uduplat ova dva kapaciteta, tako da skoro 70% ide kopno, više ne ovisi o Iranu, kako izgraditi željezničku prugu, jer željeznica vam je izuzetno brz i jeftin način prijenosa ogromnih količina, ne tako kao brod, ali možete ga prebaciti do Crvenog mora, ali radi se savez arapskih država, Saudijske Arabije, Iraka, Kuvajta, Jordana, da i Izraela, da se u izraelsku ruku Eškalom dođe pruga kojom će se i naftovod i plinovod, kojom će sve to mimo ići i Crveno more i Hutiste i Iran izlaziti izravno na Sredozemno more. Treba 3 do 5 godina, ali takve stvari se vide. Recimo, u Iraku su krenuli sa obračunom sa šijskim milicijama koje Iran financira i kontrolira. I to vrlo brutalan obračun. Sporazum između Izraela i Libanona, između država i Europske unije i Libanona, ide prema tome da se smanji utjecaj i da se Hezbolah i da se razoruža. I jednostavno stvaraju se svi preduvjeti da su u doglednoj budućnosti, znači govorimo u roku možda 5 do 10 godina, važnost Hormuškog tjesnaca kao žile kucavice energetske bitno to je smanji. zaobilaženje. Mislim, onda je bila bolja situacija prije nego što je Amerika napala Iran. Moglo se sve normalno prolaziti. Ne. Znači, Iran nije pobiđen. Može li Amerika pobijediti? Imao sam dojam, znate da kada je bila prijetnja da će uništiti iransku civilizaciju, ne, čak se papa pobunio da to ne radi, ne? I onda je odjednom od toga ništa se nije dogodilo. Je li moguće da je Amerika, što ja znam, ostala bez dovoljno municije, raketa, pa jednostavno više ne može, je bio plan gađati tamo one centrale, električne, mostove, putove. Tu ste sad rekli dvije teme koje su izuzetno bitne. Jer to je isto tako jedan od narativa koji se komunicira u javnosti. Eto, Amerikanci su potrošili milijarde oružja. To je oružje koje bi ili morali potrošiti ili reparirati. Znate, zato vam ja govorim, i tu dugo govorim, neki su gledaju me krivo. O ovakvim stvarima ne treba razmišljati emocijama. Znači, Amerikanci bili reparirali to oružje, obnovili ga i stavili ga ponovo u funkciju, što treba sredstva. Ali, to su sredstva koja su napravljena neke 60-ih, 70-ih i 80-ih godina. Danas imaju moderna sredstva. I treba kupiti nova moderna sredstva, treba ih platiti, vojna industrija treba zaraditi, koja će biti bolja, kvalitetnija, učinkovitija i tako dalje. Prema tome, nije to neka potrošnja da je sada Amerika financijski na koljenima, nego Amerika će sad samo nastaviti dalje proizvodnju i uzet će od privatnog sektora, će ponovo dobiti novce. Tamo su bile, recimo tako, 2,5 flote američke. Amerika ima 10 flota. Znači, vjerojatno su potrošili možda negdje 30-35% svojih zaliha. A još je puno više napravljeno. Znači, Amerikanci i Izraelci su letjeli više od 2000 puta iznad. Pogodili se, 20 i nešto tisuća ciljeva. Znači, to nije mala stvar. Iranci su jednostavno u vojnom smislu inferiorni. Jer su imali i rusko i kinesko sustav protuzračne obrane i vojsku. I oni su i sada u vojnom smislu inferiorni. Kad govorimo u tom smislu, znači mi možemo govoriti da su Amerikanci i Izraelci pobijedili. Međutim, kad govorimo u dugoročnom smislu, sve ono što se događa vrlo vjerojatno će dovesti do toga da će se Iran, neću reći preoblikovati, ali morat će promijeniti način upravljanja ako želi opstati u tim modernim uvjetima. To vam isto kao i danas kad kažu Srbija je 1999. pobijedila NATO savez, zato jer eto spriječila je da se pripadnici NATO saveza iskrcaju u Srbiji. Da. Ali su isto tako potpisali sporazum. Ali dobro, to da znači da Amerika ili ne može ili ne želi iz nekog razloga pobijediti Iran na način da jednostavno diktira uvjete nekakvog mirovnog sporazuma. Diktira ih i sada. Samo treba čitati između redova. A zašto to traje? Evo vam ovaj primjer, malo prije ste to pitali. Znači,
ta objava predsjednika Trumpa srušit će noćas cijelu civilizaciju i sve ono što je napisao. 99% ljudi koji ima predrasude o predsjedniku Trumpu, čak je bilo sklono povijek ko zna što će napraviti. Zgazit će ih. Možda bilo je ljudi koji su mislili bacit će nuklearnu bombu. Ja sam siguran da je bilo takvih ljudi. Sad, znači, dio svakog ratovanja su oni psihološke operacije u koje ulaze obmane, prevare. Znate. Cilj vam je ono što smo pričali u početku o hibridnim prijetnjama, navesti protivnika da donosi odluke u korist vlastite štete, a da ste vi ti koji upravljate njegovim procesom donošenja odluka. Svaka država ima plan ili scenariju za sudnji dan. Svaka država. I to su planovi koji nisu javno dostupni. Sad, tog trenutka kad je to predsjednik Trump napisao i Irancima je poslana poruka, gledajte, leteće tvrđave, ko zna što nose, treba im još 12 sati da dođu do vas, vjerojatno možda će negdje stati, odmoriti se, pa ćemo vidjeti, a možda i ne, možda nastave letom prema vama. Mi ne znamo koju vrstu oružja ima. Iranci su vam pokrenuli scenariju sudnjeg dana. Zaštite svog vjerskog, državnog, vojnog, gospodarskog, sigurnosnog vrha, zaštite vlastitih kapaciteta, zaštite vlastitih sposobnosti, vlastitih financija. Sve su to oni pokrenuli te procese. Međutim, Amerikanci i Izraelci su bili tu. Nadzirali su i pratili su i gledali tko što radi ljudskim putem obavještajnih zajednica, elektronskim nadzorom, satelitskim nadzorom, tehničkim, tehnološkim, prema tome. Proces sudnjeg dana i Americi, Izraelu, u Iranu je sada poznat. Prema tome, ja tu objavu od predsjednika Trumpa gledam kao jednu od niza njegovih psiholoških operacija, obmane i prevare prema protivniku. Dobro, šta mislite kako će se taj sukob rasplest, završiti? Pa ja očekujem da će doći do podjela unutar Irana i da će, nadam se samo da taj proces podjela i redefiniranja načina upravljanja Iranom neće ići na uštrb, odnosno da neće ići na način da će doći do proljevanja krvi, da će doći do nasilja, jer sjetite se samo zadnji put koliko je iranski represivni sustav ubio nakon zadnjih prosvjeda. Ubili su između 25 i 30 tisuća svojih vlastitih građana. Danas ovi zagovornici ljudskih prava se žale zbog negdje 2700, 2800 s pravom se žale. Ljudi, Iranaca, između ostalih djece i učenika koji su poginuli u ovim napadima, a ne brane ovih 30 tisuća koji su Iranci vlastitog naroda ubili i objesili. Znate, to je malo licemjerno. Nadam se da će doći do promjene načina upravljanja Iranom, da će doći do dogovora između arapskih država i Irana s jedne strane, da će bitnu ulogu u tome imati Turska i Pakistan kao jedina islamska država koja ima nuklearno oružje, te da će oni u dugoročnom smislu postići dogovor o suradnji, stabilizaciji sa državom Izrael. Jer država Izrael njima može jako puno pomoći. Država Izrael jako puno pomaže i Egiptu, Jordan. Znači, Hašemitska kraljevina Jordan. Hašemitska vam znači i kralj, jordanska kraljevska obitelj vuče izravno porijeklo od proroka Muhameda. Ne bi mogli tako ostati i opstati da je Izrael ne daje i poklanja ogromne količine pitke vode. Emirati isto tako praktički preživljavaju, odnosno proizvode ogromne količine pitke vode iz procesa desalinizacije. Prema tome, znanja i sposobnosti koje ima Izrael mogu se pridonijeti stabilizaciji i suradnji tog područja. A opet svjesni činjenice da su energenti u sljedećih 50 godina više neće imati tu važnost koju imaju i oslanjanjem, rekao sam, ako se ispune, vrlo vjerojatno hoće, ovo trgovačka povezanost sa Izraelom i omogućavanje izlaza na Sredozemlje trgovačkih pravaca koji arapske država, budite sigurni da će to područje prestati biti tako opterećujuće za sve nas. Jer mi imamo ozbiljni probleme. Evropa ima ozbiljnih sigurnosnih izazova sa tim područjem. Ali da bi se sve to dogodilo, najprije mora završiti svjetsko nogometno prvenstvo, jel?
To mi podsjeća na onda kad je Xi Jinping navodno zatražio od Putina odgodu napada, invazije na Ukrajinu, dok je završio olimpijada. I to je bilo, i ja mislim, i kad je napao Armeniju, Čečeniju prvi put ili Armeniju, ne znam sad točno napamet. Da. Ali za kraj da se pita, jeste gledali film Citizen Vigilante? Ne. Ste čuli za taj film? Jes. Da je navodno strašno fašistički, Nisam. Jer taj film zapravo otvara neka sigurnosna pitanja. Ne sad, evo, žao mi što ga niste pogledali da ga malo prokomentiramo, ali zaista nešto jako zanimljivo, jer vidim da ga jako puno ljudi gleda, vidim onaj broj pregleda koje je na raznim platformama, upravo zato što je napadnut od strane te neke, ne znam, ljevičarske agende. Mislim, ne znam. Hoćete ga morati pogledati za... Ne zanima ni vremena. Znate, vrijeme vam je resurs koji je nenadoknadiv. Sada, gledati neki film zato jer on, jer ga jedna strana političkog života napada, druga ga valjda brani, ili zato jer je ovakav ili onakav, mislim, ili da mi pokaže kakva je stvarnost, mislim, stvarnosti sam svjestan i sam. Da. A gleda sada sat, dva ili nešto što možda realno govoreći, ja nogometno prvenstvo gledam samo zato kad su naše igre. Ja sam jedan od onih koji nisam sklon, recimo to ovako, ako mogu gledat neku nogometnu utakmicu 2 sata ili uzeti knjigu neku pročitati 2 sata, pročitat ću knjigu. Dobru knjigu. Ste gledali noćas Yes. onu rapsodiju između Portugala i Hrvatske? Ne? Jesam i ponosan sam na naš tim, na našu momčad. Da, odlični su. Zapravo rezultat je trebao biti 4-1 za Hrvatsku. Da. Ja ne govorim sad o rezultatu, govorim o volji, o želji. I sposobnosti, ne? Ali vi kad ste vidjeli igrače kako se drže i kako pjevaju dok je himna, kako drže ruku na srcu, kako su ponosni kad nose našu grb i naše dresove. Kad vidite kako su zajedno, i to je ta odlika koja ovoj generaciji i izborniku Daliću treba skini kapu do poda. Prvo, ne samo zato jer su oni naši najbolji diplomati, ali oni pokazuju kako, bez obzira na brojne predrasude s kojima se susrećemo, ako smo zajedno, a zato jer smo bili zajedno u Domovinskom ratu, zato smo pobijedili, možemo izaći na kraj sa svakim izazovom. U redu, ajde, ovdje se dogodila ta kosa i ne znam, to je tehnologija. Sad, jedino je tu sada bitno malo podešavanja. Naučiti napadače da neki put trebaju biti 20 cm iza da ne ulaze u to zaleđe. Jer tu je sada razlika između vrhunskih i najboljih. Ali način na koji su izveli, kako su se borili, kako su se zajedništvo i što su oni sve napravili u zadnjih nekoliko prvenstava. Znači, mi smo malobrojan narod. Ja ne volim kad se kaže da smo mali narod. Mi nismo, mi smo malobrojan narod. Mi smo pobjednički narod. Ali mi imamo 3 medalje sa svjetskih nogometnih prvenstava. Recite mi koji narod to ima. Koja država? A nema nas 4 miliona. O čemu mi pričamo? I onda slušamo neke koji kažu da Bog da izgubili ovo, ono, i onda svoje frustracije. A to ste neki novinara navijalo da Hrvatska izgubi, da... Pa dobro, ne bih rekao dosta. Nemojmo, ima njih par, ali takvi, pa gledajte, pa i predsjednik Tuđmanov je lijepo rekao, uvijek će biti oni 15-20% koji neće voliti Hrvatsku, koji će voliti regiju ili nešto. Ali to je prirodno, to je jednostavno, živimo u demokraciji. Mi smo se borili da i takvi imaju pravo na mišljenje, ali nemaju pravo poziva na nasilje. I to treba razlikovati. Pravo na mišljenje od ovog drugog. Pa sam danas pričao s nekima. Sjetimo se ponovo koncerta Marka Perkovića Thompsona prošle godine. Imali ste 600.000 ljudi unutra i vani. Nijedan jedini incident. Nijedan jedini događaj koji bi mogli reći, ne znam, neko se razbio glavu, slomio ruku. 600.000 ljudi. Evo, Milorad Pupovac je napao Thompsona da kakav je to država u kojoj jedan pjevač može pokrenuti neke promjene ideološke i tako dalje. Pa nema tu ideoloških promjena. Koncepcijski, ne. A gdje je tamo bila promjena? Nema je. Samo je većinski hrvatski narod pokazao kako diše.
zajedništvo, vjera u Boga, vjera u domovinu i Je vjera li to u neka obitelj. promjena što se onda dogodilo tamo, kad je Ali to Marko, hrvatski narod pokazao? Ali Marko, sjetite se referenduma 90. 91. Sjetite se zajedništva u tom vremenu. Da nismo bili zajedno, ne bi pobjedili. Reću vam sad jednu, znači meni se to dogodilo. Sad da ne ulazim u detalje u kojoj prilici, uglavnom bilo nas više iz više država i bio je jedan visoki časnik Ukrajinaca i govorio otprilike što treba raditi u određenom tematskom području, kako treba razviti određene sposobnosti. I sad, ja sam rekao neka svoja mišljenja i tako dalje, i on je, nije baš pokazao da drži do mog mišljenja. I javio se visoki časnik jedne vrlo, vrlo moćne države koji je unutar našeg saveza. I onda je rekao, gledaj, oslovio ga je po imenu i po činu, kaže, gledaj, mi smo vodili puno ratova, neke smo dobili, neke smo izgubili. Vi ste vodili jedan rat, raspali ste se. Da nije bilo ovih par, pitanje što je bilo. Hrvati su vodili jedan rat koji im je nametnut. Nitko nije davao pišljivog centa na njih, a pobjedili su. Samo mi nešto učiti od njih. I zato kažem, mi, i to sam naučio predsjednika Tuđmana i od Mira Tuđmana, mi nismo mali narod, mi nismo mala država, mi smo malobrojan narod, mi smo velika država. Jer smo mi imamo 56.000 kvadratnih kilometara kopna, imamo skoro 55.000 kvadratnih kilometara mora. Za usporedbu, teritorij Srbije je 88.000 kvadratnih kilometara, a izgleda kao puno veća od nas. A mi smo veći 20% od Srbije. Zašto niste rekli za usporedbu Austrija, recimo? Pa zato jer se cijelo vrijeme govori se oko toga. Ne, zato jer se cijelo vrijeme se stavlja, mislim. Zato i ima ono što govorimo o regiji. Pa mi smo čudo. Rekli ste da svaka Kad država smo ima zajedno. sudnji dan. Znači Hrvatska ima plan za sudnji dan. Pa mora, ima svaka uređena država. Što mislite, što sadrži taj plan? Nekoga skloniti, sakriti? Ne znam i ne želim Dobro, ajde onda za kraj, evo da recite vaša neka prognoza sljedećim nekom kraćem razdoblju, što će se događati sa Hrvatskom? Pa ja ne vidim da ćemo mi imati neke strukturalne probleme, izazove, koji će moći ozbiljno naštetiti nama. Znači ovaj vojni puč koji je počeo neće se do kraja razviti. Jo? Dobro, sad mi vi opet navlačite da ja kažem ovo sve. Znate, kolega Davor Ivanković, mislim da je sada nedavno se zaustavio na svojoj kolumni u Večernji list, stalno podsjeća neke aktere iz političkog života, kaže, evo prešlo je već 150 dana, a još se nije dogodio taj vojni puč koji su ti neki najavili. Prema tome, oružane snage u Republici Hrvatskoj, isto kao što su bile prije, tako su sada i bit će. Ja ne mogu govoriti u ime oružanih snaga, nisam dio njihov, ali bio sam njihov dio i nikad se nisu postavili iznad države i nadam se da se neće postaviti. Sjećate se 2000. kad je Mesić govorio da pokušava se vojni udar i ništa od toga. Znači, u Hrvatskoj djeluju hrvatske oružane snage koje su u funkciji očuvanja države. A što mislite, je li bi bilo dobro da je tada vojska izvela vojni puč? Ne. Ne bi? Vojsci nije mjesto u Da je politici. smijenila Vojsci nije mjesto u politici. koaliciju koja je krenula sa detuđmanizacijom i tako dalje. Iako sam se žestoko borio i danas sam protiv te detuđmanizacije, u Republici Hrvatskoj su održani legalni i legitimni izbori koji su legalno i legitimno narod je rekao svoje. Prema tome, vojsci nije mjesto u politici. Vojska ne vodi rat, rat vodi država. Ne. Oružane snage su tek jedan od instrumenata koji državi stoji na raspolaganju. Prema tome, zato i postoji ministar obrane koji upravlja vojskom, zato postoji premijer, zato postoji predsjednik države, zato postoji bilo koji oblik suverena. Oružane snage jedino u diktaturama provode takve stvari. Ali u demokratskim društvama zna se koje je mjesto uloga oružanih snaga. Dobro, šta mislite, je li svijet prebrodio tu onu najgoru točku krize ili nas tek
ta neka kriza čeka i zapravo... A što nas sve tek čeka u sljedećih 20-30 godina? Što mislite, neki veći ratovi, sukobi, nema... entropije, propasti? Ali to vam je onaj, znate, kad imate optimista i pesimista. Znate, pesimist kaže da je, kaže ja sam realist i vrijeme mira je vrijeme između dva rata, a optimist kaže gledajte, vrijeme rata je u stvari vrijeme između dva mira. I jedan i drugi su praktički u pravu. Ali povijest ljudskih sukoba i ratova je povijest ljudskog razvoja. Isto kao što su i migracije, povijest migracija i povijest ljudskog razvoja. Hoće li doći vrijeme bez sukoba i bez ratova? Možda u nekoj utopiji. Je li Koreja, recimo Sjeverna Koreja, država bez sukoba i rata? Nije. Ajde probajte nešto reći protiv vladajuće kaste, pa ćete vidjeti kako ćete završiti. Prema tome, ono što se mi trebamo naučiti i prihvatiti činjenicu da su različiti oblici sukoba i ratova naša stvarnost. U ovom trenutku se, mislim, između 90 i 95% ratova, znači u oružanom smislu, događa u svijetu. Mi smo u fizičkom smislu, znači u fizičkoj domeni se nalazimo u razini niže razine sukoba visokog intenziteta. Znači to nije ona krajnost tog visokog intenziteta. U informacijskoj domeni se nalazimo u vrlo visokoj, gotovo najvišoj razini informacijskog sukoba, jer svjedočimo brojnim informacijskim politikama i agresijama na naš informacijski prostor i na naše znanje. Redefiniranje povijesti, pokušaj oblikovanja budućnosti. Tko radi tu agresiju? Tko izvodi tu agresiju na naš prostor? Pa pogledajte, evo, tu pogledajte, vidit ćete, vrlo jednostavno. Znači imate svi oni koji ne žele... Ruski hibridni rat? Ili... Pa imate i dio probošnjačkih medija, dio prosrpskih medija, dio naših nacionalnih medija koji djeluju u našem informacijskom prostoru, dio plaćenika, prema tome, ali to je stvarnost. Znači, nemate savršeno monolitno društvo. U digitalnom smislu mi se nalazimo isto u sukobu visokog intenziteta, jer smo i kao pojedinci, i kao zajednice, i kao državne institucije suočeni sa svakodnevnim napadima u digitalnom prostoru. Jedino razine naše svjesnosti i otpornosti i shvaćanja kakvih vrstima napada možemo biti izloženi, ovisi razina naše otpornosti. Vidjeli smo, jako puno tvrtki je napadnuto. Neke su imali uspjeha napade, neki nisu. Mi smo za vrijeme prvim fazama agresije jako veliki broj medija u Europi vam je bio suočen sa informacijskim napadima, digitalnim napadima od strane Rusa, gdje su željeli mijenjati informacijski prostor, informacijski sadržaj u pojedinim medijima, online medijima, javnim medijima i tako dalje. Ispravljali su tekstove, to mislite? Da. Pa gledajte, ali Ukrajinci su to i njima radili. Znači, poznat vam je slučaj kad su početkom, znači, ruske agresije na Ukrajinu, Ukrajinci su hakirali veliki broj benzinskih postaja koje su imali na displeju, koje su umjesto cijene, umjesto iznosa goriva i ne znam što su imali već natpisa, pisali propagandne poruke protiv Rusije, protiv Putina. Ali to je nešto što se događa. Ali treba imati ključna stvar. Ja znam da će biti puno njih koji će se nasmijati i koji će reći vidi ga sluga ovakav, sluga onakav, sluga Plenkovića, sluga Milanovića. Mi moramo i trebamo raditi na tome da ojačamo i razinu zajedništva i međusobnog povjerenja. Prvenstveno stanovništvo institucije države. Jer kad imate situaciju i to je jedna od, po meni, najozbiljnijih prijetnji nama i našoj budućnosti. Kad čujete od pojedinih ljudi i u javnom prostoru i u nejavnom prostoru i na mrežama kad kažu ne valja nam država. Država je ovakva, država je onako. Znate, Marko, država smo i nas dvojica. Država je narod, teritorij i vlast. Mi možemo govoriti o tome da određena vlast, administracija nije dobra, nije kvalitetna, ne ispunjava naše očekivanja. Ali nemojmo vlast izjednačiti sa državom. Vlast je prolazna, država treba biti trajna. Ali to što i govorite na tragu one Tuđmanove ideje o pomirbi partizana usta, dakle ljevice ili kako već to nazvati, ne? Ja sam ponosan, Marko. Ali tu pomirbu je prihvatila samo jedna strana, druga strana je odbila. Marko, ja sam izrazito ponosan što sam prorektor sveučilišta dr. Franjo Tuđman. Znate, Srbi su nedavno, kad su imali ove emisije o meni,
i kao kažu, znate, Akrap je zločinac, zlikovac, bitanga, ustaša, jednom su napisali najveći ustaša, što sam još, protjeravatelj Srba, ne, nisam silovatelj, ne, nisam. I ali kaže, a znate, da, protjeravatelj Srba, etnički čištač, šta li već, i onda kaže jedan nebitno ime, savjetnik premijera Srbije za nacionalnu sigurnost, kaže, znate li vi što je još Akrap? Kaže, ovo što? Kaže, on vam je prorektor univerziteta Franja Tuđman. Kaže, to je sad previše. To je previše. Ali ja sam ponosan na to. Jer zamislite vi koju smo mi sreću kao narod imali u trenutku kad smo bili suočeni sa pitanjem našeg opstanka, da smo imali Franju Tuđmana u svjetovnoj vlasti i Franju Kuharića u duhovnoj vlasti. Dva velikana koji su, zahvaljujući svom razumu, racionalnosti, mudrosti i strpljivosti, doveli do toga da imamo državu. Zato sam malo prije rekao, administracije će se mijenjati. Mi imamo pravo slobodnog glasovanja. I zato sam malo prije rekao, nikad nisam zato bio, koliko god ne bi mi odgovarala neka i nije moja, nisam glasao za neku vladu, ali je legalno i legitimno izabran, nema se šta vojska upletati. Danas sad napadne Srbija sa ovakvim zapovjedništvom vojske, što bi mi mogli očekivati? Budite sigurni da bi to se znalo upravljati i voditi. Mislite da bi ovi zabranitelji znali davati odgovarajuće zapovjedi? Ma bi. Ja. Ne daju. Znači, država vodi rat. Država vodi rat. Ne radi ga samo oružane snage. Bitno je da stanovništvo, a mi vidimo da stanovništvo, kad pratite analize javnog mišljenja, u koga narod ima najviše povjerenja? U oružane snage. Znači, mi od kad smo došli ovaj momčad, profesora Lučića i nas nekoliko, da vodimo sveučilište obrane sigurnosti. Interes, zahvaljujući nekim drugim djelovanjima i zahvaljujući i ministru Anušiću koji nam je dao punu potporu, mi imamo od 5 do 7 puta veći broj osoba koji su zainteresirani studirati na našem sveučilištu nego prije 2-3 godine. Pa da, rekao je Andušić da sad ovaj prvi sastav ročnika većina se nije htjela vratiti doma. Ne? Su htjeli ostati. Pa zato vam govorim. Znači, nemojte i nemojmo podcjenjivati mlade. Dobro, ali ipak je ključ ko to upravlja, ko zapovjeda, ne? I 45. smo imali najjaču vojsku, ali ostala je bez zapovjedi, na kraju se doživljala... Koju najjaču vojsku? Hrvatska, ne? A nije. 45. Nije bila... Najjače je bila hrvatska vojska u travnju 40. No dobro, neću. Bile možda po brojevima, ali je... Najiskusnija, najopremljenija, najorganiziranija, ne? I pobjedili partizani, pregazili. Pa nije nego su, nije bila data zapovjed da se ide u borbu, ne? I s kim bi išli u borbu? I pregazljeni. Šta, s kim bi? Pa pregazilo ih. Pa pregazili bi, da. Tako je. Ne bi oni pregazili, nego su oni pregaženi. Pa jedno kad su tu bili Rusi, Bugari, šta ja znam, Englezi, ali da je bilo 1 na 1. Marko, tempi passati. Da. Na tome i na toj priči ne treba graditi budućnost. Pa dobro, evo, to je dio svih naših priča. Ne? Gledajte, ja sam vrlo često bio kritičan i prema predsjedniku Tuđmanu i pogotovo prema, s njim sam malo bio ne toliko blizak kao sa Mirom Tuđmanom, međutim što sam stariji, sve više sagledam koliko su oni bili u pravu i koliko su znali što raditi i kako raditi. Znate, i ona rečenica predsjednika Tuđmana sa prvog općeg sabora HDZ-a, ja sam bio tamo. Ja sam član HDZ-a i ne sramim se toga od 89. Barakaš. Kad je rekao da je i NDH bila odraz povijesnih težnji hrvatskog naroda i kasnije rekao, ali se pretvorila u zločinačku i tako dalje, što je činjenica. Znači, i kardinal Stepinac, odnosno nadbiskup Stepinac, o tome govori, međutim, vrlo brzo, jer ja sam napisao knjigu o nadbiskupu Stepincu. O tome kako je sagledavan od strane nacističkog režima, ustaškog režima i komunističkog. I sva 3 totalitarna režima su u njemu gledali svog protivnika.
istog. I sva tri su ga htjela eliminirati. Imate svjedočenje Slavka Kvaternika, maršala. Ako se sjećate onog posebnog događaja kad je na trgu Svetog Marka, kad je nadbiskup Stepinac održao propovjed. I maršal Kvaternik svjedoči da su se Paveliću tresla, brada mu se tresla od bijesa, a njegova supruga Mara rekla da ovog izdajnika treba likvidirati. Prema tome, mi smo moderna hrvatska država, s tim nemamo ništa. Ali ja opet se vraćam na to, mislim, nije ta vojska tada bila, možda je bila brojna, možda je bila organizirana. Ja sam inače filatelist i jedna od najvrijednijih poštanskih maraka iz tog vremena je prva hrvatska udarna divizija i blok. Blok koji je bio i posebne marke, ali oni su bili divizije na papiru. A čujte, ja sam imao prilike razgovarati sa puno ljudi koji su na ovaj ili onaj način bili dionici te vojske, tih vremena i iz tih priča, svjedočenja, dakle, svega što je bilo. Već smo dugo, ali mogu vam ja sad reći, nisam to nikome pričao. Znači, kad sam bio u Minhenu u diplomaciji, upoznao sam, a nadam se da mi njegovi neće zamjeriti. On se zvao Georg Mažuran, pokojni, nažalost je preminuo, Grgo Mažuran. Stasiti ličan je čovjek od 2 metra, već je tada bio stariji i mi smo se našli jako puno, često smo se nalazili i razgovarali, privatno smo se sjedili. On vam imao vrlo zanimljivu povijest. Bio je pripadnik ustaškog pokreta. Njegova sestra je bila tajnica od Pavelića. I on se kao dragovoljac javio u 369. diviziju. I bio je u Staljingradu. I tamo je bio čak u stožeru feldmaršala Paulusa kao obavještajac jer je govorio nekoliko jezika. I onda mi pričao svoje priče, što je bilo tamo i kako je bilo, i pričao recimo jednu zanimljivu priču kad su, ne znam, bile su dio određenih borbi i zarobili su nekoliko Rusa i nisu znali što će s njima i on je preuzeo dužnost jer su bili desetkovani. Kaže, mi smo pisali se divizija, nismo bili niti pukovnije. I bili su desetkovani i kaže, ajde, zarobili smo i 4-5 Rusa, ali kao šta ćemo? I pustimo ih. Prođe nekoliko dana, dobiju zapovjed da idu u napad na djelovanje i oni krenu u napad i zarobe ih Rusi. A zarobe ih Rusi među kojima su bili ovi koji su oni pustili. I sad šta će? Oni zarobljeni, kaže Rusi, idemo kod nas u Zemunice, idemo. I onda su sjeli, igrali su šah. Dali su im čaj, dali su im što su imali, Rusi njima. I tako pričali su i što. Ovi su mislili, gotovi su. I ovaj ruski zapovjednik kaže, mi sad idemo, moramo ići na jedno mjesto. I Rusi se digli i otišli. Kaže, mi se pogledamo, mi su pobjegli. I on je svjedočio o tome koliko su u stvari bili u lošem stanju. I organizacijskom, informacijskom i motivacijskom. Ko Rusi? I pripadnici i divizije i Njemci. I svjedočio je o sukobima u stožeru feldmaršala Paulusa. Svjedočio je i pričao mi o tome jer on svjedočio o tim komunikacijama sa Hitlerom i sa drugima. I on je bio teško ranjen i zadnjim zrakoplovom je izašao i došao na liječenje u Garmisch-Partenkirchen. S obzirom da je bio ranjen i otišao u Garmisch, su ga tamo odveli u bolnicu zato jer je bio teško ranjen u pluća. I tamo je upoznao svoju buduću suprugu Njemicu koja ga je liječila i tamo su došli Amerikanci. I on kao bolesnik, ali ipak časnik jer je preuzeo činove od njemačke vojske, počeli su ga ispitivati Amerikanci. Dobro, to je 2 godine razlike između kad je on došao u Garmisch-Partenkirchen i kad došao je krajem 42. Ne, 43. U siječnju 43. je pao Staljingrad. Otprilike mjesec dana prije on izašao iz Staljingrada, ali dugo se liječio. I 44. su, ja mislim, Amerikanci došli do Garmischa. Oni su relativno brzo došli dole. I on gleda ovoga koji ga ispituje, njemu piše prezime Boban, a njemu piše Mažuran. I sad ovaj znao jezike i pričao, jedan put počnu pričati na hrvatski, obojica. I onda on kasnije rekao je sve što je bio radio, kako je.
i postao je novinar Radio Free Europe. Na tome i on je rekao, to su bile povijesne greške. Povijesne su greške što su to bili. Znate, na tome, to je tako. Ali kažem opet, ja znam i vidio sam i to duboko cijenim odlučnost predsjednika Tuđmana za nacionalnu pomirbu, ali ta nacionalna pomirba nije samo između iseljene i domovinske Hrvatske, nego i Hrvatske. Znate, o tom razdoblju postoje različite interpretacije. Naravno. Ne? Ali ono što, ja nisam povjesničar, ja vam govorim svoje mišljenje. I mislim da je dobro, evo recimo ova knjiga iznosi cijeli niz nekakvih to su svjedočanstva. Da, stih ima jako puno tih sivih tonova. Međutim, ta razlika u interpretacijama... imate jako puno knjiga. Ali razlika u interpretacijama nije bitna. Ja mislim da je daleko važnije da se taj građanski rat koji je počeo 22. lipnja 1941. godine unutar hrvatskog naroda konačno jedanput završi. I ovo čemu smo na početku govorili, taj sukob. Ja se bojim da smo mi jedini narod još koji vodi drugi svjetski rat. Da. Jer kad nema se nešto drugo, onda se pokrene drugi svjetski rat. To je, ja znam da će mi se opet napast, to je trivijalna tema. Za našu sadašnjost i našu budućnost, to je trivijalna tema. Pustimo to povijesti. Otvorimo knjige. Dozvolimo ljudima da se objave knjige koje su se objavljene. Dozvolimo, i to smo dozvolili praktički 90. da se zabranjena znanja, zabranjene knjige o Drugom svjetskom ratu i poraću da dobiju svoje pravo javnosti. Pa onda neka kaže ko što želi. I onda nek povjesničari govore o tome. Jel mi imamo pravo znati što se događalo na Bleiburgu, na Križnom putu? Naravno. Jel imamo pravo znati punu istinu o Endehaziji? Imamo. Evo vam opet moje osobno svjedočanstvo. Znači, ja sam iz sela koje se zove Voštane. Znate, čuli ste za Pršut Voštane, vjerojatno, na putu od Sinja prema Livnu, iznad Trilja. Znači, bilo je tamo je živjelo tada u to doba možda jedno 600 ljudi. Daleko od rata, planina, Bogu iza nogu, ono što se kaže, zaboravljeni od svakoga. Međutim, znači, nije bilo ni partizana. Ja mislim da su od 600 ljudi, jedan je bio u ustašama, jedan u partizanima. Znači, nebitna priča, možda dvojica, ali nebitno. Ljudi živjeli svojih kilometar lijevo, desno, nisu se petljali, nije bilo politike. Međutim, kao posljedica britanskih psiholoških operacija o tome da planiraju iskrcavanje na Balkan, odnosno na teritoriji Hrvatske, Njemci su donijeli odluku da počiste dubinu prostora, ispričavam se, kako bi mogli u slučaju britanskog iskrcavanja spriječiti partizane da napadnu iz područja Bosne i Hercegovine, da ih napadnu s leđa. I donijeli su odluku krajem ožujka 1944. da sela i naselja u Dalmatinskoj Zagori, u Poljicima i pod Kamešničkom području spale. Znači, meni je tad preživio otac sa svojim mlađim bratem, izgubio je cijelu obitelj skoro. Znači, kad u selu ubijete skoro 400 ljudi. I moja pokojna baka, znači cijela naša obitelj, koja se nikad nije makla s Voštana, nalazi se na velikom popisu žrtava logora Jasenovac. Tom mitu od 700.000 ljudi. I onda kad tako nešto svjedočite, onda znate da su te mitovi. O tim mitovima mi trebamo otvoreno, iskreno razgovarati. Bez emocija, bez politikanstva. I ja sam tu sklon, znači, imam sreću pa sam dobio određene, i čitao sam i jako puno što je pisao predsjednik Tuđman, on je znao što piše. Sad neki dan je bila neka komemoracija tamo logora na Pagu, bio gradonačelnik Novalje Ivan Daboć, čini mi se i Pupovac i ekipa i to ustaški ti koncentracijski logori. Ali bio je tamo logor. Molim? Bilo je logor. Dobro, ne, ali da vam kažem, a i onda dođe Dabo i kaže, ja se ispričavam
dakle, u svim tim žrtvama i tako dalje. Pa mislim, dokad se više ispričavati? Ne? Jer vidite jednu stvar, dakle, sve to što se, kako bih rekao, povijest je takva kakva je, ne? Dakle, dobra, loša, ali povijest nije nešto zbog čega bi se trebali na bilo koji način sramiti. Ali Marko, što se povijest je činjenica jednostavno. To što se dogodilo. Prihvatite tako kako je. Što mi imamo sa ustaškim režimom? Pa da, i zašto sad neko ide se ispričavati? Kakve su to ideje? Ne? Mislim, pa nije, znate, dođu tamo u Jasenovac pa stoje njih 3 predsjednika Sabora, države, oni... Gledajte, dobro, to je moguće jedno od onih mjesta gdje se mi možda imamo različita mišljenja. Ja mislim da je činjenica da netko ubije nekoga samo zato jer je druge rase, druge vjere, druge boje, da je to nije razlog. Ja prihvaćam činjenicu da ćete vi ubiti čovjeka, iako je to ružno i nemoralno, u ratu. Znate, ja mislim da mi ne trebamo se boriti protiv Jasenovca, nego protiv mita u Jasenovcu. Je li Jasenovac postoja? Jesu tamo da je jedan čovjek ubijen tamo, samo zato jer... Ali vidite, evo sad najnovije istraživanja... A protiv mita se moramo boriti. Ali najnovije istraživanja govore da upravo da se to nije događalo. Dakle, nije bilo zbog toga što je on pripadnik vjere ili nacije, nego jer je nešto napravio. Ne? Ja sam sklon... Podmetnuo eksploziv tamo. Evo, tako, recimo to, evo, najnovija istraživanja tih ljudi oko... Kaže, gledajte, imamo istraživanje, imamo mišljenja nekih ljudi, kaže, imamo srpski mito 700.000, a imamo opet nije nego 7. Opet se vraća na to. Ono što, možda je to sada moja sklonost predsjedniku Tuđmanu, ali u njegovoj knjizi Bespuća mislim da on vrlo jasno i decidirano napisao što misli, kako misli i da je to argumentirao. Znači, mislim da on govori negdje oko 60.000 osoba koje su ubijene u 30, ja mislim da je. Ne, ja mislim 62.000. A to je isto procjena, ne? To nije egzaktni podatak. Naravno, pa gledajte, jel mislite da možemo utvrditi? Možemo, da. Ne možemo. A uzme se lopata i skopa se. Ne možete. To je najjednostavnije. Ne možete to. Kako? Zašto? Gdje je problem? Ne? Pa problem je u tome da... Evo kako se tu iskopavaju neko grobište što su partizani poubijali tu, ne znam, hrvatske vojnike, odavde 300 metara zračenja. Možete li otkriti one koji su bačeni u rijeku? Ne možete. A ko je bačen u rijeku? Ne, to, znate, ajmo ne ulaziti u to. Zato to je isto mit, jer ono što se baci u rijeku mora negdje izaći, a gdje je izišla? Ne? Upravo to. Gledajte, znači, ja sam zato da se mi borimo protiv mita u Jasenovcu. Točno. Evo, i mislim da se tu slažemo. Tu se slažemo. I da pustimo povjesničarima koji će o tome moći razgovarati sa činjenicama, sa to. Zato kažem, ja ne govorim niti da je ubijeno 700.000 ljudi, niti 7.000. Ja prihvaćam ono što je napisao predsjednik Tuđman, što je argumentirano, pokazao i iznio podatke. Sada... Evo sad, ja vam kažem najnovije mi smo, radili smo intervju sa dvojicom ljudi koji su bili u logoru Jasenovac kao šegrti, tamo su služili. Ne? Iz njihove priče, potpuno nepovezana dvije osobe, jedna s drugim ne znaju, koji su tamo proveli oko 2 godine, dakle, njihove priče ništa od tih interpretacija od logoru Jasenovac se ne može razaznati. U Hrvatskom državnom arhivu, u arhivu bivše službe državne sigurnosti, odnosno arhivu koji je dio iz OZNA i UDBE, imate određene informacije oko toga što se događalo tamo. Imate određena svjedočanstva, kako se radilo, što se radilo. Ali, htio sam jednu drugu stvar reći. Ja ne razgovaram o tome koji to povjesničari sada i istraživači tvrde da je, 7 ili 77 ili 777. Zanima je pristup. Znači, ne želim sada reklamirati nikoga. Međutim, knjiga koju je napravio Ante Žužul je napisao predgovor. Zajedno sa ovih par istraživača prikrivenim grobištima. Da, vidio sam to. To je posao gdje objektivan čitatelj treba skinuti kapu i reći hvala. A znate zašto? Zato jer je iskopano i prebrojano. Ne? A ovdje, dakle, idu procjene, to, ko što kažete, od 7 do 700.000. Ne? Ali to ne znači da ja zapravo ne znam koliko je. Ne? Ja ne znam. Marko, ja vam opet kažem, za mene je zločin
ubili jednog čovjeka samo zato jer je druge vjere i nacije. Ali evo i to se, evo ja, dakle, svjedočanstva govore da se to nije događalo zbog vjere, nacije i tako dalje. Ne Rekao sam, zato što je, ne znam, prihvaćam, ruku dignuo. ja za sada, kao To laik treba, za taj evo, dio, prihvaćam stav predsjednika Tuđmana. Dok ne dobijem bolje argumente. Eto, i to je legitimno. Naravno. A zato, ali vidite, znači, mi se, neću reći ne slažemo, imamo različite poglede oko toga, ali komuniciramo, razgovaramo argumentima. Ja sam svjestan da ja o tome jako puno toga ne znam. Ali sam zato svjestan i tražim ko mi je relevantan i objektivan izvor da mogu mu možda pokloniti povjerenje. U ovom trenutku sam poklonio povjerenje predsjedniku Tuđmanu. Da, ali dobro je recimo to što se u zadnjih 15 godina se ta tema otvorila u Hrvatskoj. Dakle, bio je taj jedan tabu i to je sve bilo jasno definirano jednostrano. Ne? Dakle, jedna opcija i crno-bijelo. Ne? I sad se pojavila ta jedna ekipa, to je jedno 7-8 njih istražitelja sa različitih, kako bih rekao, iz različitih prostora dolazi, iz različite teme su vezane uz logor Jasenovac. I to je sad zanimljivo kako izlazi na površinu, da se potpuno drugačiji uvid, znate. Ne? I sad, da bi se točno moglo ocijeniti šta je zaista bilo, jednostavno to treba nastaviti, treba to istraživati. Marko, i u konačnici iskopati. Rekao sam, ne znam tko su ti ljudi, jer ne pratim taj dio, ali mit o Jasenovcu, da je tamo ubijeno 700.000 Srba i 1 milion ljudi, to je problem. Zato vam kažem, moja obitelj, ne obitelj nekoga tamo, nego moja obitelj koja je ubijena i drugi članovi koji su ubijeni tada 27. i 28.3.1944. u mjestu koje je 300 km udaljen Jasenovca, nalazi se na tom velikom popisu jasenovačkog mita. Pa evo imate recimo za Jadovno, logor Jadovno, to je Šaranova jama, se govori da je između 20 i 40.000 ljudi tamo bačeno i ubijeno. Ne? 2 speleološke ekipe su se spustili s kamerom, Vranican je to snimao, poznam ga osobno, ne? Dakle, jama je potpuno prazna, nema ništa, nikakvog. Znate, i to sad onda otvara cijeli niz upitnika. Ne? Šta Marko, ne znam. Gledajte, ne govorimo o onome što ne znam. 700, ovo je od 0 onda. Znate, onda sad pitanje što se zaista događalo. Ali gdje je tu problem da se to istraži? Pa je to, evo, tu se slažemo. Pa prema tome, je problem u tome da mi o tome razgovaramo? Da. Ako imamo i različite mišljenje, pa moramo razgovarati oko toga. Sad ćemo se sada izaći i potući se zbog toga, jer vi tvrdite jedno, ja drugo. Pa nema šanse. Mislim, možemo ako smo budale. Da. Tako? Treba istražiti to, treba do kraja istražiti. Ali, objektivno, iskreno, potpuno i znate što? Bez predrasuda. Da. Bez predrasuda. Predrasude i generalizacija su vam u uvodu krivo zaključivanje. Da, jer ovak sa tim Jasenovcem koji je zakopan, to mi je kao kad neko hoće prodati njivu sa zakopanim blagom. Znači, do onog časa dok neko neće ići iskopati, onda ne može se odrediti cijena. Rekao, za mene, ja se borim protiv mita o Jasenovcu, sa vlastitim, nažalost, primjerom, ali isto tako sklon sam i prihvaćam ono što je napisao predsjednik Tuđman. I tu, kažem, ima dokumenata koji govore jedno, koji govore drugo, sada ako ima neko bolji argument od Franje Tuđmana, onda... Mislim da smo sad ispucali argumenti i sad ćemo tu stati, dok se ne pojave neki novi argumenti. Dobro, mi predlažem. A još smo rekli da nećemo dugo. Da, evo, sad smo skoro u 3. uru ulazimo polako. Još sam umoren. Da, rekli ste sat i po, vidim da vas je dobro krenulo, ne? A dobro. Kako je bilo, gospodin Akrap, evo, hvala vam lijepo na gostovanju i vrlo zanimljiv razgovor i informacijama koje smo čuli od vas, od do, evo, od onih prvih tema pa do i ove zadnje. Do osobnih koje nisam komunicirao nikad u javnosti. Eto. Hvala vam. Da, toliko za sada. Evo, dragi prijatelji, to je bilo sve za ovaj puta. Za odjavu, evo, predlažem vam, pogledajte ovaj film Citizen Vigilante. Toliko ga napadaju, mislim da je vrijedno pogledati ga, pa onda sami donesite sud o tome gdje i kako svrstati taj film. Evo, toliko za sada, vidimo se ponovo za 48 sati.